Hvala nisu si Marija, dobro večer dragi prijatelji. Evo nas u još jednom BP podcastu, u devetom po redu. Drago nam je da ste opet s nama i hvala vam za sve komentare, sve lajkove i sve što ste nam sugerirali kroz prošli podcast i sve prijašnje podcaste. Večera s nama, kao što ste mogli vidjeti, tema je kriza očinstva, a ako su vam promakli naši gosti, večera su opet s nama, Uh, naš don damir duhovnik naše zajednice i ante bilaver uh, bivši voditelj naše zajednice sada sadašnji voditelj službe oslobađanja jel ozdravljanja pardon službe, službe ozdravljanja uh, zvali smo upravo njih na temu uh, očinstva i krize očinstva zato što gagija doma dvoje članova njegove obitelji zovu uh, oče Damira, svi mi zovemo oče po službenoj dužnosti. Oba dvoje su teolozi i oba dvoje imaju poprilično veliko iskustvo u radu sa ljudima svaki u svom staležu. Dečki, dobrodošli dobro večer. Hvala lijepa. Hvala, Hvala, vam kad ste se odazvali na podcast. Znam da vam je naguran raspored jednom i drugom. Za tebe, Damire, svi, <laughs> svi znamo. Ja. <laughs> Ante, ti ideš neko za vikend? Je, danas sam za slobodan dan. I evo, baš si me u slobodan dan uhvatio da mi ne bude slobodan. Uzu zbog snimanja slobodan dan ne, ili zbog smo? Zbog evangelizacije za ovaj vikend idemo okay. u Ludbreg. Ok. Drago nam je da ste se odazvali. Tema je kriza očinstva i počet ćemo odmah sa pitanjima. Hvala vam svima koji ste slali pitanja za naš Q&A i tako nam pomogli oblikovati emisiju. Prvo pitanje, dvojici teologa. Možemo od tebe, Damire, kao glave. Zašto je Bog se odlučio objaviti baš kao otac? Zašto kao muška figura? Okej. Okay. Um, odlično pitanje i e, to pitanje je jako važno danas zato što e, imamo vrlo naglašen feminizam danas i neki ljudi se um, jako naljute kad to čuju a međutim pitanje je postavljeno u smislu zašto se Bog objavio kao otac, je tako tako? Okay. Bog se objavio kao otac zato što on jest otac okay. dakle, ja bi to malo sad um, raspakirao um, u Svetom pismu, ono, jako je teško govoriti o Bogu nekad, pa, pa Sveto pismo koristi slike. Okay? Pa, pa Bog je, može biti, kralj, gospodar, um, vinogradar. Um, to su slike. Okay? Bog doslovce nije vinogradar, ne ima loze i sadi i obrezuje loze. Okay? To su slike. Međutim, Bog jest otac. Okay? Bog jest otac. I... Um, ta objava mi ne bi nikad znali. Okay? Um, ta objava je jedinstveno prvo sa židovima i onda naravno vrhunac sa Isusom Kristom. Već, već u Ivan 5 on, on govori um, da, da je Bog njegov otac i onda bijes židova na to što govori da je Bog otac i na kraj krajeva ubili su ga zbog toga. Okay? Uh, ja to govorim zato što danas ćemo čuti neke prigovore kao dobro, to je bilo kulturološko uvjetovano u ono vrijeme, um, ali danas to nikako ne spada. Međutim, Dobre? Bog jest otac i ta objava se um, postepno nama objavljivala. Okay? Um, a, ako smijem, ne znam, ako vrijeme, ja bih sam volio malo, samo vrlo kratko u starom zavetu, jer nije potpuno objavljen kao otac. U dva ključna mjesta, ja sam to malo sad čito i tako, Izaja 63, 64, jer Izaja izravno govori da je otac. Zato što je nas stvorio ali ne zato što nas je samo stvorio, nego zato što, zato što nas odkupljuje. Evo. Um, kasnije će Ivan, odnosno um, u Evanđelju, Isus izravno reći um, da je Bog otac. Okay. Naravno, ovo, ova tema, sad mi ne govorimo o presvetom trojstvu, ovo nije tema o presvetom trojstvu, a ja govorim o prvoj božanskoj osobi. Bog je čisti duh, Bog je otac, sin i duh sveti, presveto trojstvo. Sad govorimo o, o prvoj božanskoj osobi, Bog jest otac. I um, Isus je to objavio. Drugi korak koji bi ja sad rekao kad smo već na Bibliji, mi smo djeca Božji ne po naravi. Okay? To znači, um, po stvorenju smo mi slika Božja. E, Dobro. Ali mi nismo djeca Božja po stvorenju. A zašto? Jer moje narav je tako daleko od Božje naravi, da, da nema to što ja mogu učiniti da ja budem njegovo djete. E, jedino, kako mogu postati njegovo djete je jedna čista, jedna milosna intervencija, a to mi zovemo krštenje. I zato po krštenju mi postajemo posvojena djeca Božja, djeca Božja. E, to znači zato... kad se čovjek rodi, on još nije djete Božje? Ne, nije, ne. On je stvorenje Božje slika Božja. Boga ljubi, ali nije dijete Božje. Nije dijete Božje. Postaje dijete Božje sakrštenje. Jako šokanto. I to, ja znam da se to neće svit nekim ljudima. Jer ono, kažu, svi smo mi djeca Božja. Mislim, svi smo potencijalna djeca Božja. I Pavao, evo, ja, ja sam, ja, ja ne volim papire korist, ali sam jedan papir, pa ću ovo ukloniti pred svim okay. gledateljima okay. kasnije. Galačinima četiri, jer ne znam napet, pa moram to čitati. Slušaj šta Pavel govori. Kaže, odasla Bog sina svoga od žene bi rođen, zakonu podložen, da podložnike zakona otkupi, te primimo posinstvo. Ok? Primimo posinstvo. A budući da ste sinovi, odasla Bogu srca vaša duha sina svoga koji kliče Abba oče. Tako više nisi rob nego sin. Ako pak sin, onda im bašnik po Bogu. Ok. Um, ja bi to sad kratko raspakirao. Prekidaj me ako treba miđu dalje. Ok. Ne, neću dugo. Neću dada. dugo. Da pa ću. Neću dada. ja dugo. Um, dakle... Mi smo stvorenje Božje, mi nismo djeca Bože po rođenju i po naravi. To, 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 to je nemoguće. Jer Božja narav je tako distantna i daleko od mene da ja ne, nisam to i gotovo. Um, viš, na toj temi ja sam sin mog oca mate po naravi. I čak fiziološki, imam Nećiš. njegov stas, imam uh, neke gestulacije mog tate mate. Po naravi ja sam njegov sin, ali po naravi ja nisam sin Boži, ja nisam sin od boga oca ali po krštenju jesam u Isusu Kristu. Dakle, Isus je meni postao sličan, ušao je u moju narav da on mene uvuče u njegovu narav. Okay? A ja ulazim u njegovu narav sa krštenjem. Okay? Zato je krštenje tako nešto veličanstveno. Ok? I zato ja da sam na vašem mjestu, svi koji me slušaju, ono, ja bi okvirio krstni list. Ono, ili barom ono uspomenu, okvirit kad će ono, saznat kad si i slavi taj dan, kad si postao djete Božije, ono, kužiš. E, um, i sad Pavao koristi riječ posvojenje, ok? Zašto? Pavao je bio rimljanin i on je znao, ima jedna rimska... Institut, uh, okay, kad se, kad je rimski vojnik napravi djete, on se može odreći to djeteta. I to djete zakonski nije njegovo Ali kad rimski građanin u ono vrijeme posvoji djete, on više, on više ne može kad se odreći. Kužiš? Krvnog djeteta može, a Krvno te... dijete čak može se odreć. Ne mora ga priznat. Ali ako on, pos, ako on odluči u jednom trenutku posvojiti jedno dijete. Zato Pavel piše kao rimljanin. On koristi, on koristi rimski žargon da prenosi jednu teološku istinu. Dakle u ono vrijeme napravi dijete, neki pohod tamo negdje ide rimska vojska napravi dijete i taj rimski voli ne, to nije moje i nije njegovo. Ali ako on posvoje dijete, on više po tom rimskom zakonu nema pravo se odreći tog djeteta. I zamisli sad koji žargon koristi Pavao. Primimo posinstvo. Evo ja se dježim. Primimo posinstvo. U smislu da po krštenju Bog se nas neće nikada odreći. Ok? Naravno, mi možemo pobjeći od njega, što mnogi ljudi čine grijesima. I on nas toliko voli da nas pusti. Okay? To je druga tema podcast, sloboda. E. Dobra tema. I, a, mislim, super tema, Dobar sloboda. Tema. Ako niste imali. Evo. Ne javljam se za to, ali... A znaš da e, nismo. sve naše podcaste, znaš da nismo. Dobra je godin. tema. Dakle, e, posinstvo. Zato... zato, zato iako danas je možda ružno kad mi kažemo mi smo posvojena djeca Božja, moramo ući u Pavlov mentalitet. Zašto koristi postinstvo, On koristi taj rimski izraz da izrazi jednu dubinsku istinu. Bog se nikada tebe neće odreći. Nikad. Okay? On je tvoj otac. Dakle, ponavljam. Mi smo djeca, Bo... mi smo stvorenje Božje. Po stvorenju, jel? Imamo slika. Ali po krštenju postajemo djeca Božja. Okay? Zato Bog je naš tata. Bog je otac. Okay. I, I, Isus Krist um, Isus Krist je nama to objavio. Okay. U starom zavjetu to nije potpuno objavljeno. Postepno je. Mi znamo da je Izrael dijete Božije. Kao ostali narodi nisu. Okay? Iako ostali narodi su stvoreni od Boga. Ja? Bog je stvorio Amalečane, uh, uh, stvorio Egipćane, ali nisu oni djeca Božja. Izrael je. Zašto? Jer su posvojena. Ja? Ali A zato će Izrael, sve što je Izrael pre, prenjeće se na nas u Novom Savezu, ja, u Isusu Kristu. Mm. Ja? Um, I zato židovi su bili jako um, oni su bili jako umjereni i jako oprezni u nazivanje nekoga ili, ili kolektivno sebe um, da je Bog otac naš vrlo rijetko. Ima psalom 78, čini mi se. Evo, Izaja 63 i 64. Um, evo, Izaja 63, jer otac si naš. Abraham vas ne poznaje, nas ne poznaje i ne spominje nas se Izrael. Jahve, ti si naš otac. Evo, mislim, tečeš. Ali zašto je Izrael kao kolektivna linija za dijete Bože? Zato što su stvoreni, ali još više zato što je Bog ušao s njima u savez. A savez je obiteljski odnos. Um, savez znači ja sam tvoj, ti si moj. Ok? A Isus u posljednoj večeri na je jedino mjesto gdje izustije riječ savez je na posljednoj večeri um, sklop, uh, Jeremija već, ja mislim Jeremija 19.19, 19, on već najavlja bit će novi i vječan savez. I Isus koristi savez gdje po krvi njegovoj on sklapa novi i vječan savez. I, i po krštenje mi ulazimo u taj savez. Dakle, savez je odnos zakonski gdje mi zapravo postajemo djeca Božja. Ok? Evo ga, Mislim, puno sam pričao, pa... Ne, dobro, no, izvrsno. Ali, ali možda, ja bi se još vratio kasije na Bibliju, Slobodno. na, na postanak i tako, ali dobro. Ili imaš nešto za dodati? Imam drugo pitanje, još jedno. O, mene, mene čisto, ja imam pitanje za Damira. Može. Okay, može. <laughs> može. Ako Mo, mogu za može možemo i tako. <laughs> može. O, čisto me zanima Adam i Eva, za gledatelje. Jesu, jesu oni imali Božju narav prije, prije grijeha ili grijeh uništio tu narav? Ili... Oni su imali, zato što su stvoreni... Čisti. i strahota i horor prvog grijeha je da izgubili su to. To znači da krštenje nije bilo potrebno prije pada. Iz, oni su bili u milosti i izgubili su to. Okay? Zato je to tako strašno. I zanimljivo, evo, um, kad imaš dva naziva za Boga u Starom Zavetu, okay? u, u, u knjigu Postanak imaš Elohim i i Jahve. Samo, naš prevod, hrvatski prevod, ne, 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 ne možeš to razlučiti na hrvatskom, ali na, na hebrejskom možeš, jel? Elohim je naziv za daleki, distantan, kozmički Bog. I to je istina. Bog je kozmički, Bog je distantan, Bog je dalek, ali Bog je jah Bog je blizak. Bog je, i to nije kontradiktorno. naš Bog može biti i distantan i blizak u isto vrijeme. Znaš, e, sada, Jahve daje Adamu zapovjed. Ja ću to malo provizirati, djete moj, nemoj je sa ovog stabla. <laughs> ok, nemoj to, kao što svaki tata će reći, nemoj staviti prst u struju. <laughs> nemoj skočiti sa kauča, ono, mislim, malo ba banaliziram, ali... E, sada, Jahve to iz ljubavi govori Adamu. I kako počinje napast? Nemam sad tekst pred samom. Je li on stvarno vama to rekao? Ok, što džavao radi? Unosi razdor u odnosu između Adema, Jeve i, i, Boga. Predstavlja Adema, odnosno Boga, kao, kao, tiranina. I u hebrejskom kaže, jel onaj Elohim stvarno vama to... Ali jakve, šta dakle šta, je, šta je, šta je napravio? Izvrnio je Boži identitet. Ok? I kad je ta pukotena nastala u njihovom mišljenju i mentalitetu, lakše je bilo sagriješiti. Zašto? jesu su zaboravili tko su oni. Okay. Sad fast forward do, do Matej 4 i napast. Kako počinje napast? Ako si sin Boži. Okay. A tri redka prija na obali rijeke Jordana zaori glas neba ti si sin moj ljubljiv. I sad džavao dođe i kaže ako si sin Boži. I druga nap, Ako si sin Boži. Dakle šta džavao radi? To je kao Eden Revisited, u smislu Ista napas se nastavlja. O, o, kod Adem i Eva je, oni su pali odmah. Ko kruške su pale. I on stvarno... A, dakle, unio je, unio je zbrku u božji identitet kod Adam i Eva i pali su. I sada istu metodu pokušava kod Isusa ako, ako si sin boži. Isus je mu trebao... Ne, ne, Bože me prosi, ja sad govorim šta Isus treba već. Ali da sam ja tamo bio, ja bih rekao čekaj malo, sad mi je rekao da jesam sin boži. Šta ti meni pričaš? Naravno, Isus je to na puno finiji način odgovorio i sa, same ljoga u, u, u debati, mm. odnosno u borbi. Jo? Ali hoću reći da, da opet... Pitanje identiteta. Pitanje Božeg identiteta. Druga I tema. ta kriza je ogromna danas. Da, okay. Ta kriza je danas, ali to ćemo u podcastu okay. još pričati o tome. Neći još pitanje za <laughs> Ne, mislim da, mislim da, je bilo to jako važno malo da ga, ove, baš taj dio da smo zapravo, ono što smo izgubili Isus je zapravo nas vraća ocu. To, Absolut, je, to je bio njegov. Apsolutno, da on nas vraća doma on nas vraća e. upravo zato što je on sin njegov i nama i, i, i nama a, ima udje u naše ljudstvo po njegovoj ljudskoj naravi mm. i on nas uvlači natrag u božansku narav jer on je bogo čovjek zato, zato mislim zato je isus mogao nas naučiti ovako ćete molit moliti naš. nas mm. i samo da objasnim koliko je ta istina šokantna u svetoj misi na uvod u oče naš, osim kad neki svećenik je nadobu na paradi svoj pobožan uvod, ja, Don Damir se uvijek drži u rubrike rimskog misala, am spasonosnim zapovjednjama potaknuti, božanskim naukom poučeni usuđujemo se govoriti. Pazi ovo, usuđujemo se govoriti. To znači da nije će... To, to, to znači da posebi... sebi po svojoj nekoj zaslog ja to ne smijem govoriti. Ali ja to mogu govoriti zato što je Isus to meni rekao. Zato usuđujemo se. A zašto se usuđujemo? Zato što Isus je nas to naučio. Božanskim hmm. naukom poučeni. Hmm. Ali nikada ja ne bi to smio i mogao reći da Isus meni je ovlastio za to i naučio. I zato je očinstvo tako ogromno, Božje. Ja? Ja. Ovo, ta tema općenito očinstva je po meni, u temelju te teme, po meni stoji tema identiteta. Pa vi danas ćemo sigurno o to tome puno pričati. I koja je snaga zapravo identiteta? Ja sam jednom kad sam razmatrao baš to evanđelje kad je Isus bio kušan u pustinji, odmah nakon krštenja, ja vjerujem da, da, je, da je Bog s tim zapravo htio poručiti nešto nama koji ulazimo u krštenje, u Božju obitelj, koliko je zapravo velika snaga e, tog identiteta. Jer kaže se da je duh sveti odveo Isa u pustinju, znači krštenje. I odmah ga duh sveti ga uvodi u pustinju i, i daje mu nagnuće da posti 40 dana. I kaže mu, oslabi se do kraja, želim te ono najranjivijeg, na, najslabijega I onda kaže evanđelj Isus napokon ogladnje. I možemo reći da u trenutku ono baš velike iscrpljenosti i, i strašnog onog fizičkog nekog stanja, kad je on bio jako slab, dolazi đavo Znači, I duh sveti ga ode u pustinju da bude kušan i, i, i rekao je, sad se dobro se izgladni i onda, ću, onda ćemo dopustiti da te Džavo kuša. E, i, I onda Isus, dok je najslabiji, zapravo počinje, počinje kušnja, počinje šora. I nevjerovatno je zapravo snaga tog identiteta, jer Isus je znao ko je on. Otac se samo potvrdio njegov identitet na krštenju. On je dobro, dobro znao ko je on u, u svome srcu. I, I, u tom trenutku možda velike iscrpljenosti i, i slabosti, on ga s lakoćom, s lakoćom, odbija te napasti jer on zna ko je on. I to je zapravo svima nama koji, koji smo ono kršteni, koji smo kršćani, to je neki cilj i ideal do čega bi mi trebali doći. I, i jedna stvar se još tu očito je kako ćeš znati, jel znaš ko si ti, jel ti vjeruješ, imaš li tu snagu i autoritet, a, to je onda kad si najslabiji, kad te okolnosti najviše deru, kada si nenaspavan, ne najeden i kad je jako teško i kad si ono psihički pod velikim opterećenjima, onda, onda se duboko vidi što je u ljudskom srcu. I, evo, i onda možemo vidjeti da naš identitet zaživio u nama na način na koji bi to trebao da budemo pobjednici iz, kr iz te mil krsne milosti i onda kad je najteže. Da, zapravo nema, nema sotona nad nama nikakvu vlastni moć nego mi po krštenju baštinemo milo za pobjedu i kad smo najslabiji i kad nam je najteže i ono, kad, je, kad su najveće krize. A dobro, sad sam pričao o identitetu koji bi se trebao graditi u nekakvim godinama kad smo svi mlađi još djeca. Jel tu otac u obitelji recimo ima ulogu? Otkud ja kao dijete mogu znati svoj identitet? Još me crkva da. toliko ne formira. Jel tu da. otac igra? Ili recimo damire mi sad cijela Hrvatska, svi koji te gledaju te znaju i, i znaju tvoje plodove, znaju tvoj rad kakav je bio tvoj odnos sa ocem? Što si ti od njega naučio? A, ovako, ja, ovo prvo pitanje za oca i tako, gle mi kažemo u molitvi oče naš, oče naš koji jesi na nebesima. Um, ovo će biti šokantno što ću reći, ali moj otac na nebesima je moj pravi otac. A moj, moj, moj zemaljski otac, ma, u mom slučaju to mate, on je moj zamjenski otac. Moj istinski otac je Bog otac. Ja sam zahvalan što je Bog otac meni dao od mog zemaljskog oca Matu, koji je njegov predstavnik meni. Ja sam iznimno zahvalan što moj otac Mate me upoznao sa mojim pravim otcom, Bogom otcom. Sad, gdje nastaje problem? Ako zemaljski otac je ovakav, onakav ili ga nema uopće što mi živimo kako englezi, jedan novi sociološki termin u SAD-u fatherless generation, generacija bez oca. Mm. Ja mislim ono fizičkog oca. <laughs> um, Bože dragi, e, kad to dijete nauči molit oče naš koji jesi na nebesima, kakve emocije prolezi kroz njega? Jako te, mislim, ja s lakoćom to mogu, zato moj tata je dobar. Moj, moj mislim, kogod je mene slušao moje predavanje, ja stalno pričam o mom tati i mami. Mislim, sad pričamo o očinstvo, mogli bi o majčinstvu pričati jednom prilikom, ali moj otac mate je bio odličan jest od što Bogu fali, imao 81 godinu, i um, počašćen sam i sretan što sam takvog oca. mislim da me Bog pripremao za to moje svećenstvo, što mi je dao takvog dobrog tatu i oca, da ja mogu onda ljudima govoriti o tome, jer ja, ja često govorim o tome, mm. ali ja mogu razumjeti prezir i bunt nad nazivom oče naš koji je si na nebesima. Jer čim kažeš oče naš, on misli na nekog možda ili zlostavljača ili na ovakvog ili nekvog ili nekad onoga koji, koji on ne zna zapravo. E, onda, to je stvarno problem. Ali mi, mi, mi ne smijemo odustati od to zašto? Jer Isus nam je to objavio. Isus nam je to objavio. Drago mi je što je ante tu, mislim, mislim da bi mi dotakli tu temu Antin, otac je pognio. On je heroj, Tomovinskog rata poginio u Škabrnje. Ja, on će još od tamo... Ante, ja ne znam jesi ti sješa šta te. Ne, ne, ne. Koliko okay. si godina imao? Tri i pol. Tri, Tri, pol. pol ja. Moj otac isto je ostao bez oca. Moj, moj djed Stanko, u nemoj slučaj, je, je poginio u drugim kao hrvatski vojnik. Ja, kao domobran. Um, ubijen 44. Um, dakle, moj tata ne zna svog tatu. Ali opet, to ne bi smjelo priječiti da, da, da da odustajemo te ideje i evo sad ću ja malo vodu na svoj min Don Bosco. Don Bosco i ne znam svog tatu, ali Ivan Pavao II. ga je 1988. proglasio ocem i učiteljem mladi. Baš čovjek mm. koji nije imao oca. Jel? Zato, zato ne, ne smijemo pastu bez nađe. Zato mi ne smijemo odustati od navještaja da je Bog otac. E, u idealnom nekoj situaciji zemaljski otac je slika nebeskog. Ali koji je naš problem? Mi pretvaramo Boga Oca na sliku zemaljskog Otca. su si rekao da je ovaj zamjenski, da je Bog Otac zamjenski. Ne, Bog Otac je pravi, da, da, ali ovaj na... a sada po, po, nekoj prirodi, po nekoj inerciji, jednostavno ljudi preslikavaju zemaljskog Otca na nebeskog Otca. I zato imamo veliki problema. Mm. Zato, zato um, mnogi ljudi šute o toj temi. Uh, znači, mislim, to je problem. To je veliki problem. I ja razumijem taj problem. Naš. Um, te, ali, ali, ne smijemo odustati od, od, toga. može direktno pitanje, jer misliš da crkva premalo govori o tome? Je, ja, ja je mislim. mislim evo, da. Ja, ja u župi sam na runu koja je sigurno aktivna župa i ne možeš reći da višta fali. Ja ovo rijetko da sam slušao ako, ako ikad. Pa evo, premalo, puno o Isusu pričamo napu hvala, trebamo, puno o Duku Svetom isto, mm. a o Bogu Otcu jako malo, o Bogu Otcu jako malo, Um, ja čak imam litanije, Bogovac, jako lijepe litanije. Um, je, premalo, premalo. Um, mm. e... Čak i u katoličkoj crkvi nema svetkovine Boga Otca. Nema. Opa. Stvarno nema. Mm. Da. Okay. Ja, ja vjerujem duboko u provid... da je Bogu providnost, ostaje za naše vrijeme. Jer uh, ovo što sam ja malo istraživa, ostraživa sam dosta tu temu ovoga fatherless generation. Uh, zovu ovo vrijeme društvo bez očeva, baš zbog tih generacija koje odrastaju bez oca i to i to su statistike koje sam ja proučavao su uglavnom američke jer e, nisam pronašao hrvatskih još nema ovih novih ali ove američke su strašne one su poražavajuće i, i doslovno každa, i to ono to svjetovne studije ne ne ono kršćanske studije e, govore da živimo u vremenu kao nikad u povijesti da, da je ovako bilo e, da nije bilo prisutnosti očeva u obitelji. To to kaže nikad u povijesti. nije bilo ako masovna odsutnost ovoga očeva i to se rezultira odmah na, na društvu i na kulturi i, i neke šokantne sam zapamtio sam neke ove statistike tipa kažu 90% zatvorenika koji su u zatvoru su iz obitelji bez oca. To je u pravilu znači da tamo gdje nema oca dolazi do nasilja. Dolazi do nasilja. Onda kažu oko 90% Bez kućnika i onih koji bježe od kuće, djece koji su u pravilu iz obitelji bez oca. De, de, oko 85-90% onih koji su uh, uh, silovali su uh, iz obitelji bez oca i od njih, od njih uh, 75% je reklo da je bilo na neki način motivirano ljutnjom zbog odsutnosti oca. Isto tako kažu i za abortus, i za child abuse, i onak child trafficking i sve ostale stvari. trgovina ljudi. Trgovina. Trgovina trgovina ljudi. ljudi. Ja. Uglavnom sve te stvari koje su u pravilu jako, jako radikalno uh, zle i loše u društvu. i Statistike su uglavnom uh, takve da su to ljudi koji su došli iz obitelji gdje nije bilo oca. Kažu da je sad u Americi trenutno u, u djeca koja su u školi, u jednom razredu 51% djece, ja mislim u osnovnoj ili srednjoj školi, je rođeno u obitelji bez oca. Znači sad je više od pola djece. I sad mi možemo reći da doslovno smo stvorili kulturu i živimo u vremenu kad, kad nema očeva u pravilu doma. I, I to je strašno. I ono što je meni... Prosti da pa možeš ti ovaj... Ono što je meni bilo jako zanimljivo je e, kako kršćani e, po svijetu iščitavaju na jedan nov način završetak starog zavjeta, knjigo proroka Malahije, završava baš citatom koji govori o vremenu. Malahija doslovno piše, očito je po nadahnuću, da će doći vrijeme kad će očevi biti živi, ali njihovo srce neće pripadati njihovoj djeci. I on jer, i je, i Malahija prorokuje ovako, kaže, u onaj dan poslaću proroka Iliju, kako bih ono krenio srce otaca sinovima i srca sinova ocima, i onda još piše tamo, ono, posljedica bi mogla biti ako se to ne dogodi, ono da će Bog udariti proklesom zemlju Ali, ono, na, na, prvi, na prvi put kad to slušaš, ti, ono što ti ne čuješ je da očevi su živi, ali, ali nisu u zajedništvu svojim, sa svojim sinovima, sa svojim djecom I mi možemo reći da definitivno živimo u tom vremenu zbog ovih statistika koje sam sad iznija da i postoje očevi su živi ali njihova srca ne pripadaju djeci a, a srce je nositelj svega onog najvažnijeg života onako i, i sve što, što jedno dijete treba nalazi se u očevom srcu majčinom srcu i ja vjerujem duboko da mi živimo u, u tom jednom vremenu kad bog po svome ono proročkom djelovanju u, u svijetu i u crkvi želi obi, o, o, ovoga, baš nam dati taj mandat da živimo u ilinom duhu i, da, pri, i da, da, taj poziv, ja mislim da nema pro, proročke stvari danas u ovom vremenu, nego izgrađivati očeve, izgrađi, izgrađivati muškarce i pripremati ih za očinstvo kako bi, kako bi našli milosti i blagoslov u Božim očima, jer ovo na ovakav način po meni ono, nema, nema svjetlu budućnost. Još, još, dodao bi tome, um, Ante je govorio o nekoj fizičkoj odsutnosti. I, um, postoji, evo, ja gledam u našoj malo mikrosituaciji ovdje Hrvatska. Malo malo pogledaj zadnjih 50 60 godina naše hrvatske povijesti. Prvo um, imamo situaciju uh, 60 i 70 gdje su ljudi iz političkih i ekonomskih razloga bježali opravdano iz Jugoslavije iz terora Jugoslavije i evo moji su iz Hercegovine na primjer u mom selu u to vrijeme. Dakle svi su očevi bili u Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj a majke su ostavili doma sa djecom. Jav. U mom slučaju moj tata je u Kanadi, pa mama i tata svi su otišli. Ali najčešće je situacija bila tata je u Njemačkoj, Švicarskoj, Austriji, negdje drugdje. A žena je doma, majka je doma. U nekim slučajevima čak i muž i žena su tamo, a djeca s bakom ostali. I sad zamisli ti situaciju, taj otac koji stvarno Um, bez neke krivnje zbog te situacije jesim, na kraj, s jedne, druge strane su to heroji mislim, šta da kažem, oni su se borili um, dolazi doma dva, tri puta godišnje on je stranac on onda dođe domovinski rat gdje su djeca gledali kako svoj to, njegov tata ide braniti ponavljam, to su heroji evo ja svaki dan služim mi su u svetoj mati slobode 15 tisuća um, više branitelja i, iza mojih leđa Um, u Kenotafu isklesani um, dakle, jedna generacija je ostala doslovce bez oca, A da ne kažem oni koji su se vratili osakačeni, invalidi, PTSP, um, suicid među njima. Um, dakle, stvarno um, je to kriza očinstva inače, ali još naglašeno, u Hrvatskoj je jedna izvanredna situacija zbog Domovinskog zbog rata, okolnosti, da. zbog okolnosti tako. Dakle, ja sam kao studentski kapelan to uočio vrlo rano kad sam počeo s njima raditi da, da mnogi studenti trpe zbog um, toga što nisu doživjeli ljubav zemaljskog oca nije ga bilo nije ga bilo evo um, u najboljoj verzi fizički je bio, ali je bio odsutan. Pa mm. po cijele dana radi, nema ga i tako dalje. Račite ovisnosti, problemi i tako. O tome možemo još pričati, ali veliki problem, veliki problem. A, ona, tu su naše majke koje su stvarno her, herojne. Ono. Na, naše majke su snažne, i, i, ali ne smije biti ili ili, nego i i. Jel? i i. I to je velika kriza danas očinstva. A Ante, uh, Gagi je već natu, uh, Gagi Damir je već natu, natuknuo, uh, mi koji te bolje znamo, znamo za tu uh, priču, odnosno prošlost tvoju, da si ostao bez oca, da je bio prvo žrtvo škabranje. Sad si rekao da je sa tri pol godine si ostao bez oca. Da. Kako je tebi bilo, kako je tvoje iskustvo odrastanja bez oca? Evo. A, pa dosta teško. Um, mislim, ja kao dijete čak i onako nisam ništa kužio, to je, to je meni bilo dosta... Uh, dosta se rano dogodilo, dosta valjda traumatično. Um, evo i moje iskustvo i sad i iz, dana, iz kasnijih dana života je da se u pravilu ne sjećam većeg dijela svog djetinstva, što je valjda isto jedan, jedan dio i način kako sam sad nosio s tim stvarima. I, i ono ja doslovno kroz život kad sam išao kad ono razmišljam o tati nema ono to je crna rupa ono u glavi <laughs> nema ono bermudski trokod sve je sve nekako ovoga, nestalo jel nema ničega i onda je bilo jako zanimljivo zapravo e, odrastati na takav način da, da nemaš to iskustvo da vidiš da drugi to imaju mislim ja sam imao čak i veliko zajedništvo i sa drugom djecom poginulih branitelja mi smo ono, i čak su oni pazili da nas na neki način i povežu i, i da se i družimo i da zajedno nekako ono, identificiramo se jedni s drugima i da nam to na neki način pomogne da se uh, u toj jednoj cijeloj priči pronađemo da se nosimo s tim i tako tako da sam ja, ja znao puno tih puno djece poginulih branitelja i neki su išli s menom i u osnovnu i srednju školu a za druge sam i znao po gradu gdje su i što su. Imali smo te neke zajedničke susrete. Ali na nekoj mojoj osobnoj razini, um, ja kad kažem tata je ono, ko da kažem, ne znam, stric pero iz Njemačke koji ne postoje neki izmišljeni lik. Ja. Sve što znam je znam iz priča drugih ljudi s kojima se ja ono, mogu povezati samo na toj jednoj razini u priče. Ja tako da je to ostalo ono velike i trajne posljedice na na, na sve u mom životu naravno na razvoj mog svijesti o samom sebi tko sam ja identitet um, na moj psihološki na moj duhovni pa na možda i na fizički razvoj i, ovaj, i tako živio sam ono s mamom puno je, mama je puno radila s nama trudila se koliko god je mogla i onda je ono, više sam oblikovan tako, jednim mindsetom žene, pa i to je na neki način utjecalo isto na mene kao na muškarca. Nekih ozbiljnijih autoriteta ili figura muških u mom životu, pa i nije nešto bilo posebno ovaj, da sam mogu na nekog ugledati, tako da... Zapravo sam, ja kad vidim, mislim da sam bio dosta prepušten sam sebi. Um, Braća, sestru, oprosti. Ja imam starijeg brata i mlađu sestru i mislim da dijelimo neka ta iskustva i ono što je zanimljivo je kad, kad malo i pričam s njima, ono svaki čovjek je jedinstven i svaki, doživljali smo stvari svak na svoj način. Je. Brat ima neka sjećanja na tato, on ima pet i pol godina i on ima tih nekih ono, živih sjećanja i slika kako je to bilo. On je, on je čak puno tog i ostalo i to u njemu primija te neke stvari. I već sjeća se kakav je njihov odnos bija, kakav je on bio, kakav ono, doživija ga je i pamti ga i tako. Sestra je imala godinu i pol dana, tako da se ona, ono, isto kao ja, isto se ništa ne sjećam. I, i ono, I kako smo svi različiti, tako smo i različita su naša iskustva. Evo. A, ja sam sam po sebi dosta osjećan od malena, tako da je mene to dosta, dosta onako obilježilo i, i baš jako utjecalo na, na neke moje nutarnje borbe i potrage i pitanja. A, znam da ono, tipa, jedna od stvari je kako... A, mislim, kad sam čitao općenito što to otac jedan donosi razvoju djeteta. Onda sam ovaj, vidio koliko toga zapravo kroz život toga nisam imao da je ono prava čak i Božja milost do čega sam ja sve došao i na, ono kako me je Bog nekim putevima vodio da, da dođem do ovoga gdje sam danas. I evo jedna stvar na primjer koja mi je bila jako teška kad sam bio mali je naći interes za školu. Jer mene je uvijek čudilo šta će mi ta škola, onak imam puno važnijih nerješenih stvari u životu, imam ogromna pitanja, ogromne potrebe I ona sile me da učim, znaš. I stvarno ja sam mogao učiti, ja sam dobar učenik, ali nikad nije zanimala škola, nikad. Znači motivacija za školu mi je bila ono nula. Ja se sjećam da meni nije bilo nekih prijatelja i profesora ja, koji su me gurali, onako čak navijali za mene, onako roditelji, ne znam nekih mojih prijatelja dođu ovaj Uh, dođu i kad im djeca dođu doma i pitaju prvo koju sam ocjenu dobio, onda pitaju koji su <laughs> dobili oni ocjenu. Jer uh, oni su i znali da sam sposoban, ali da je ono, škola me nije zanimala. I to je jedna prva stvar koju ti ono tata daje. Tata ti ono, uh, ima ta tri dobra naziva na engleskom. Je kao otac uh, provide, protect i promote. On, te, on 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 priskrbljuje za obitelj on, on njegova prisutnost čini da se treba bi bar čini da se obitelji djeca i žena osjećaju sigurno i promoz, ono u smislu podrške i uh, po, u onoga jednog Zdišaš. povjerenja da. Da, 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 e, on, on želi ono najbolje iz tebe izvući Naj, najčešće to očevi rade disciplinom jer disciplina ti daje na važnosti što otac ono daje jaču disciplinu zapravo on ti govori ti vrijediš više to što ja očekujem od tebe najbolje jer ti to možeš i ono us... mi bi po krštenju rekli po njegovoj kraljevskoj službi koju mi imamo otac mora prepoznati talente i karizme koje mu i djeca ima i onda ih upravljat tu nebo prepoznat neku tu svrhu i, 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 plan Boži i neki poziv i onda to u djetetu je li, ovaj, modelirati i upravljati ovoga prema tome. Tako da ja, ja većinom toga nisam imao. Moje mami je bilo jako teško. Ona je imala svega 24-5 godina kada je ostala s nas troje djece. Onda kad sam imao 11 i ona je umrla. Došao sam po skrbništvo strica iz strine i i, ovoga. I tamo ja nisam pronašao ni u stricu ni u ljudima oko mene. To što sam ja osjećao da ja, ja trebam u nekom muškarcu. Moj stric je bio dobar čovjek, ali, ali ono š, nešto, nešto muženo i očinsko što sam ja trebao nisam pronašao gotovo u nikome. Tako da zapravo kad, kad, kad ja gledam kroz život, a, a dugo molim na, na ono od svog obraćenja, ja molim da mi se Bog Otac otkrije. Da mi otkrije onako stvarno svoje duhovno očinstvo i, i da, da nekako ozdravim tu sliku, ali mislim čak i ta slika je malo teška riječ Viš, u smislu sva uvjerenja o Bogu, kako ja doživljavam da je Bog objektivno jest, kakav je On. Jel? I onda zbog moje priče, meni je to bilo sve ili jako daleko, ili jako abstraktno, ili, ili ono, ima sam iskrivljene neke ono, budu zbog svih ovih bolnih stvari, traumatskih i nedostatka, puno je mojih stvari u mojom srcu bilo ono, iskrivljeno. I ta avantura, moja potraga za Bogom, ovaj, je ono, baš kompleksna i, i ono, i volje, jednog dana bi volio stvarno, naj, možda to i obličiti u knjigu, kako... Ili još traje. Traje još traje. uvijek, da. Traje još uvijek ali ovaj, je jako zanimljivo zapravo ono, jer Bog ima neki način i vodi me, ali, ali to su tako dugotrajni procesi jer to traje evo, 2007. 15 godina. 16. I ono, imamo neke pomake, proboje, ono, neke uvide, otkrivenja, ali to još nije na onom mjestu gdje ja želim biti, ono, gdje moje srce treba biti. I sad ne znam što sam sve rekao, ali, ali ti Eko si jednu dobru stvar, spomenuo si duhovno očinstvo. jer uh, jesmo svi na neki način, svi staleži pozvani biti očevi apsolutno, ja mislim da, da ja mislim da, da svaki muškarac je pozvan na očinstvo to je to je jedan temeljni poziv i um, zato e, ja, ja nekad zavrkavam mm. evo sad sam ja krstio njegovo djete šimuna malog, ok sada Ante mu je, je njegov naravni otac dao mu je naravni život Ante će ga hranit evo ja sam nadnaravni otac njegovom djetetu. U smislu, nekom prenesenom smislu, duhovni otac, u smislu ja sam ga krstio. I sve što je jedan naravni otac, ja mislim da ćemo ovo svi lako razumjeti, šta radi jedan otac da daje život? Evo, nadalje on, on hrani dijete svoje, on upominje, disciplinira svoje dijete. On, on ga uzdiže, šalje ga u svijet, u život, jel? to su neke stvari koje svaki i tješi ja kao duhovni otac to činim ja, ja dajem nadnaravni život u, u, kod krstionice ja, ja hranim um, sa, sa nebeskim kruhom sa ehoristijom ja opominjem i discipliniram u ispovjedonici ja, ja osnažujem i uzdižem u krizmi ja, i šaljem dalje u, u vjenčanju i meni je, meni je prekrasno što sam evo u ovom slučaju ja, ja, sam, ja sam antu vjenčao Ja, Yes, yes. Ja sam i tebe vjenčao, yes, evo ga. Ja sam kao vaš neki duhovni otac opremio za život i poslao vas u život, jel? Um, dakle, duhovno očinstvo upravo to znači. Sad, vas dvojsta, evo... Jel možemo mi biti duhovni očevi kao lajci? Upravo to. to Dakle, ja, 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 ja nisam naravni otac. Po naravi. Ja, ja nisam, nemam dijete. Um, vi imate djecu. Sad, e, šta se događa? Vi ste biološki, fiziološki naravni očevi. E sada, vi, vi još morate biti i duhovni očevi. I tragedija ove generacije je mnogi mnogi su, ružno je to reći, napravili dijete i to je to. I, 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 I nisu postali duhovni očevi. I možda najmanje u duhovno očinstvo je skrbiti. Provide. I kod mnogih očeva frižideri su puni jel i i džepovi su puni i, i to je hallo vrijedno ne, ne možemo bez toga a, a, ali postoji jedan cijeli drugi niz stvari evo discipliniranje odgajanje um, osnaživanje um, a to često znači dakle ali, fi, ali fiziološko i to često i duhovno. da ja to dajem primjerom što znači da ja moram paziti kakav sam ja kao otac apsolutno ja ja mislim moj otac mate je, je mene disciplinirao odgajao me um, negdje sam imao strahopoštovanje prema njemu u smislu strahopoštovanja u pozitivnom smislu što ja sam se uvijek bojao da ću ja njega razočarat um, i to je zdravo to je zdravo to, to nije strah koji sluga ima pred gospodarom nego to je onaj filijalni filio mi kažemo engleski sinovski strah pozitivan da, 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 ću, da ja ću razočarati mog tatu ja, ja mislim da je zdravo imati jednu dozu toga jedan primjer um, radim s mladima i tamo od 2. i 2008. sam vodio neke srednjoškolce bio sam dio jedne ekipe smo na jedan ljetni kamp i naravno imaš šest dana i pazimo na disciplinu i, i na večer smo bili na moru, na onom otoku na Braču smo bili. Čuo je pa... jedan ljetni kamp koji svi ja, ja. da se postire <laughs> <olog. laughs> Na postirama, ja A to je bilo za srednjoškolce. Ja, mi smo njima rekli, ok, u deset i pol morate biti natrag svi gore u kući pa ćemo još imati aktivnost ima tamo oko kuće i tako i dvije, dvije djevojke, drugi, prvi drugi srednji nisu, nisu došli do jedan ujutro. Ja, ja, ja nisam mogao mirno spavati, ja sam čekao, pa sam odo po obali, pa rive, pa nisu, pa Ko zna di su. Vratili se one oko dva sata, ja čekam. Dobro, idite spava, sutra ćemo pričati. Mi razgovaramo, razgovaramo i jedna je neka, njoj je bilo žao, druga je bilo malo buntovnica. Ja, ja sam njoj rekao, gdje, jel želiš da ja zovem tvog oca? I ona vadi mobito, no kaže, ti si stroži od mog tate, moj tata meni ne može ništa. Ja <laughs> sam rekao, ono <je> ime meni. <laughs> ja se još uvijek bojim tate u pozitivnom smislu ono ja ga poštujem nije svejedno šta će nam isto o ma nije mi svejedno hoću reći da je tragično bilo da ta jedna djevojka ona je rekla zovi ga nije on on meni ne može ništa u tom svijetu i to nije dobro i sad kad kad izgubimo taj kompas autoriteta loše nam se priča ante već spominjao zatvore i tako dalje dakle Živjet kao da nema nikoga iznad tebe je, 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 je katastrofa. E. Zato ja govorim očevima, odnosno um, na zaročičkom tečaju. Ja kažem kako je zdravo kad dijete vidi da se tata moli. Zašto? Jer automatski dijete zna da tata nije Bog ima nekoga i iznad, iznad tate. Na kraj krajeva tata će umrijeti. Ti si još uvijek sin. Ja, ti ne prestaješ biti sin. Um, i zato ti odnosi su jako važni um, očinstvo, da, da je nebeski otac zemaljski otac i tako i, um, i naravno, duhovno i fizičko Dobro, ali još jedno pitanje za duhovno očinstvo mm -hmm. uh, naravno da, da je otac u obitelji pozvan biti i duhovni otac svoje djeci mm -hmm. postoje neki širi pojam duhovnog očinstva gdje lajci mogu biti na neki način bilo da je to evangelizacija, bilo da je to skrb briga, nekakva duhovna za, za, za druge ljude, kao duhovno očinstvo Ili je to samo kleru uh -huh. pridržano? Ne, ne. Ja, u nekom širem smislu da. Ali, ali ja, ja mislim da moramo um, tu, tu razumjeti neka na primjer um, evo, ja znam nekoliko parova u mojoj župi koje nisu mogli imati djecu. Dobro. I to je uvijek teško. I sad šta se događa? Točno vidiš kod neki od tih ljudi koji su ozbiljno to shvatili koji su, um, i koji su zrelo to prihvatili na jedan zreo način, kako to njihovo prirodno očinstvo se pretače na jedan drugi način. Um, u služenju, um, u najdirektnom e, smislu može biti nečake, nečakinje. Jel? Koliko primjera ja znam kad ljudi nisu mogli imati djecu, nemaju djecu, gdje imaju takvu neku ljubav prema svojim nečacima, nečaknjama ili nekim, nekoj djeci ili mladima u blizini. Um, I to je jedan zaseban, poseban odnos nije, nije badava što crkva traži kumstvo. A šta je kumstvo nego duhovno, duhovno očinstvo i duhovne majke. Samo jedna, jedan futno iz kanonskog prava kad se dijete krsti, um, treba biti kum, jel, dopušta se dvije osobe s time da mora biti muško i žensko. Ne mogu imati dva kuma i dvije kume. Zašto? Kao što na život ne može doći dijete samo preko mame, dvije mame ili dva tata, šta god mi misli, koji god, šta god mi izvodili. Evo, danas vi vidimo izobidu, pa dvije mame. Pa to je lakrdija, to je, to je nemoguće. Ti možeš ti pisaš šta hoćeš, ali, ali ne mogu biti dvije mame. Biološki, fiziološki, život dolazi samo preko onoga što može dati jedan muškarac i jedna mama i, i žena. Jevo? Ali isto tako u duhovnom smislu. Zato u kanonskom pravu, um, ako će biti dvije osobe u kumstvo, mora biti muško i žensko. Zašto? Jer kao što fiziološki uh, život dolazi samo preko ono što um, muškarac i žena daju uh, spolne stanice muške i ženske, jo? tako i u duhovnom smislu. Ima nešto što samo muškarac može dat, ima nešto što samo žena može dati. I ne bi rekao da je jedno vrijedno drugo, nego nije ili ili, nego i i. Duhovno majčinstvo, duhovno očinstvo. Kad govorimo o duhovnom očinstvu ko bi se usudio reći da Leopold Mandić nije bio otac? Da Alojzije Stepinac nije bio otac? Ili naš Don Bosko nije bio otac? Nije tema, ali ko bi se usudio reći da majka Terezija nije majka? se <laughs> okay, ono je majka Terezija. Okay? I nema ona dijete, ali vjeruj mi, u nekim stvarima ona je veća majka od neke biološke majke. Ja, ili, ili... Um... Ne, ne znam koja je druga žena i tako dalje. Dakle i neke koji nisu časne sestre, koji su negdje toliko služili a, da su prave duhovne mame odnosno duhovni očevi. Ne. Ja. Znači nije predviđeno samo za klere. Ne, ne. Kod mene kod klere je jedan okay. zasebna tema, ali okay. svakako ponavljam, svi smo pozvani na očinstvo, okay. svi muškarci i svaka žena je pozvana biti majka. Fiziološka ili duhovna. Ante? ne mislim da je on dobro to objasnio ja bi se možda čak više dotaknuo sad dvije stvari prvo je jednostavno u dio naše prirode u tom nekom našem razvoju od, kad se ono od začetka rođenja pa si dijete pa si mladić pa si odrastao muškarac prirodni razvoj je, kad ti dođu do neke punine zrelosti a, a svi idemo prema tome jednostavno i biološki i dušano i duhovno smo nekak programirani da dođeš do nekog vrhunca e, ja bi rekao da je vrhunac stvarno očinstvo znači ti, ti moraš ti to, to je neki plan Boži za nas jer smo, ono, mi smo njegova djeca i on nas stvorio na svoju sliku i da nam je kao dio naše sličnosti da nam je tu plodnost da ja se plodimo i množimo ono čak dva puta izgovoreno to je da je onaj vrhunski jedanput e, u svojoj propovijedi rekao i dio te plodnosti je da, da ti postaješ, kad daješ nekom život, ti postaješ otac. Ja znam kako mene to iznenadilo kad sam onak ženiš se i, i, veliki dio, podsjeti me da kažem te neke uzroke za koje ja mislim da danas mnogi se, mnoga učinstva ne funkcioniraju. Ali mene je iznenadilo kao oca kad sam onako ženiš se imaš tu neku čak sebičnu dosta perspektivu kad tražiš i ženu da ti je što ljepša što bolja pa i ulaziš u brak i onda ulaziš u brak i onda se meni dogodilo da sam ušao u brak da sam se šokirao koliko to malo dijete uzimam moga osobnog prostora i vremena ono što ja nisam znao i za što me drugi nisu pripremali mislim nisam, nije ni da sam ni pitao a nisam imao ni puno ni gdje je mene šokiralo ovoga koliko sam ja sebičan zapravo ja, meni je trebalo mjesec dana da, se ja, da ja dođem sebi od svoje sebičnosti. Znači, ja sam to dijete volio, moja Lucija kad je došla, ja sam nju volio najviše na svijetu, a u isto vrijeme se tre, tresao sam se od sebičnosti, jer, jer jedan put ja više ne živim za sebe, nego živim za nju. Cijelo moje vrijeme su moje energiju, sam moj trud, odjednom ona je to, ona je, ona je središte moga života i života moje žene. I ono, ona, ti ne možeš nju ne presući, ne, ne, ne nahraniti kad se, kad se digne preko noći, da se ne digne. Znači, odjednom je izurpirala naše živote. I ono što sam nauči na teži način, zbog svoje sebičnosti ego, egocentrizma je da, da zapravo smisao obitelji i, i, i parova, zaručnika, uh, trebala biti priprema na djecu. Brak nije radi nas, nije radi nas, nego radi budućih generacija. I onosi nosi ovaj, taj naziv otac, kao duhovni otac, jel, ja imam isto nas. Da bi se uopće mogao roditi, do, donijeti, stvoriti sljedeću generaciju, podigniti je, da bi se ona mogla stvoriti, ti moraš biti otac. I to je neki naš ono, smisao i svrha i bio duhovni, bio fizički, bio obojen, nije važno. Ti moraš postati u jednom trenutku otac ili majka. Jer smisao naših života je da stvaramo buduće generacije. I sad, ti uzroci koje sam spominjao, malo kad sam išla čitati te teološke članke i sociološke neke i tako, priprema sam već dano jednu tu temu oko očinstva. Ovoga. Zapravo i tamo već od seksualne revolucije koja je krenula 60-ih moje tijelo, moj izbor, radi šta hoćeš. Pa onda je došao darvinizam koji govori nisi od Boga nego od majmuna, radi šta hoćeš, nema ništa poslije. A onda su tu još Freudova analiza koja je puno štete donila jer ono, ti se zapravo tek kad se so osamostališ od oca postaješ neka sva vlastita jedinka i samostalan, pa imaš nihilizam, ono, nema nema ne, ničega poslije smrti, pa imaš feminizam pa imaš viktiminizaciju i ono na kraju se dovodi dotle da, da su pojedinci jednostavno nisu ni svjesni sa svim tim izmima živo jednoj kulturi koja jednostavno odbija sazret, odbija odrast. Muškarci odbijaju odrast. Oni ostaju, počinju biti trajno okrenuti sebi i u, u, počinju ugađati svojim potrebama i žele ostati trajno djeca. I, i baš sam kao izvrstan jedan članak sam čitao o tome zapravo kako ovoga, je nevjerojatno zapravo koliko ostaju na toj dječoj razini, u dječjih misli, dječjih stavova, dječjeg pogleda na svijet, ljudi koji imaju 3 4, 5, 60, 70 godina, ono, baš odbijaju odrast, odbijaju ono za što su stvoreni i onda svi ti sad ovi, ove stvari koje sam imenova a ima još njih puno, a jednostavno od muškaraca ovoga, ono, čini baš nesposobne pojedince koji ne, ne, žele preuzeti odgovornost da pa će traže neka izmišljena prava i, i, rade od sebe žrtve ono rađaju se različite grupe i pokreti koji traže neka nepostojeća prava na temelju nekog svog statusa i ne znam ja čega tako da ono uzroci za krizu očinstva su jako duboki ovo je što je Damir rekao, neki očevi su ono, jednostavno nije bilo fizički ili su poginuli, s morali ići za kruhom. Nekima su, su roditelji, ono, očevi živi i pritom su doma, ali mu nije, nije, mu emotivno prisutan. I on, na primjer, od svojih onih uloga, ono, zaštite, da ti nešto providi, da, to je, da ti osigura materijalne stvari za život, I, i, one treće uloge da, te da ono, uzvisuje. e, da to izvisuje, on, on, ispone jednu ili dvije, ali ova treća ne, otac, svaki otac mora biti pokriven na svim područjima i, i to je veliki problem zato jer svaki muškarac ili otac koji zapravo opravdava bilo koji nedostatak u svom životu on zapravo je, on na neki način negdje od, o, traži opravdanje za, za svoje odustajanje od onoga što se od njega očekuje tako da ono uzroci su kompleksni oni su jako duboki e, onako sežu baš onako u sve pore ovoga društva ali ono bogu hvala na objavi u Isusu Kristu i na, na, stvarima koje on ostaje na krštenju, zato jer mi prijamo novi identitet i mi kršćani bi trebali biti ono očevi na steroidima. Prekrasna je ta teologija krštenja kad priča ono da svaki, svaka krštena osoba i, i muškara i, i, i dijete bilo žensko, bilo muško ili odrasla osoba ako se krsti, oni primaju tri kristove službe, svećenik, prorok i kralj. I zapravo krštenjem, kao djeca Bože, mi smo osposobljeni vršiti te službe i u, u, u ono baš u jednoj velikoj mjeri sad što to znači da svaki muškarac koji se razvija od djeteta do očinstva kao vrhunac nekog ti kad dolaziš do očinstva ti bi zapravo već trebao rasturiti te tri službe i ja se nadam da će ja svom djetetu svoje djeci to uspjeti kroz život izgraditi, te njihove tri službe a što one govore samo ću ukratko znam da imamo malo vremena i da imamo puno stvari za proći ali mislim da ovo je ovo jako važno je za sve koji slušaju znači ti kao muškarac ili otac kao svećenik on podnosi žrtvu i to puno očeva radi. Oni odnose, podnose žrtvu, odlaze na posao, onako trude se, svaki dan ustaju, vraćaju su umorni, vjerojatno još i rade sve i svašta i tako, oni priskrbljuju. I kao svećenici, taj jedan aspekt žrtve pokriva samo to, ali žrtva treba biti u drugom smislu, pogotovo mi kršćani, mi bi trebali podnositi žrtvu i molitve, i molitvenih napora, mi bi trebali zagovarati kao svećenici, kao što on nas uzdiže na oltaru, Ovoga, u svom ministerijalnom svećeništvu, u onome općem svećeništvu, mi na svakoj misiji, a onda i u svojoj osobnoj sobi u četiri zida, kako Isus kaže, mi bi trebali u duhu istini zapravo moliti i, i zagovara za svoju djecu sve njihove potrebe, znajući da mi ne možemo udovoljiti svi njihovim potrebama i da im je potreban pravi njihov otac. Ja sam tu samo pomažem. Ja. To ono, i svećeništvo ima prekrasnu, ono, ovoga, ta sveopća svećeniška dimenzija kršćana je prekrasna, ima jednu svoju dubinu, ovoga, i molitve, i žrtve, i zagovore, i tako. Onda ja kao, kao kralj, ja kao otac kao kralj, a, po krštenju ja sam osposobljen upravljati samim sobom, svojim strastima. Ja sam, a, treba bi u odnosu sa svojom ženom za koje koju sam se zavjetovao da će voljeti u dobru i zlu, a, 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 jednostavno ispuniti taj savez do kraja. Znači, nema te, ono, ako moja žena najveći a, haos ili da ne kažem šta... Ja, u, po svojoj kraljevskoj dimenziji i po svojoj kraljevskoj časti po krštenju imam uh, sve što mi je potrebno da ostanem u kontroli, u gospodstvu, samo u kontroli, u ljubavi i da ispunjam svoje obveze, svoje... Da budeš vjeran pribolj. Do kraja, do smrti, do krvi i da po u sebi pobjeđujem uh, grijeh. To je prekrasno kraljevsko. I onda ja kao, kao otac, ono što se mene kao kralj koji upravljam, upravljam svojom djecom ne kao robovima, ne kao svojom djecom iz ljubavi ja bi njih trebao isto tako disciplinirati i odgajati u, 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 smjeru da oni ostvaruju ono najbolje. Ono da, en, engleski ima taj significance, ono dati im značaj i reći vi vrijedite, ono Bog vas se stvori jedinstveni, ste ja kao kralj upravljam onim što oni imaju pre, prema njihovoj srsi, to sam malo i prije govorio. I onda kao prorok, Bog na svakog kršćan svakog oca usposobija da usluškuje Boži glas. I za sebe, i za svoju obitelj, i za svoju djecu. To znači, Bog mi želi govoriti. I onda ja kad molim za svoje dijete kao svećenik i upravljam s njima kao kralj, a kao prorok Bog mi govori vidiš je dijete, pazi na ovo, radi ovo. I sad, Bog me vodi proročki. Bog mi objavljuje stvari, Bog mi govori, Bog, Bog, mi ukazuje, Bog mi da po proročkom da razlučujem stvari, što je dobro, što je loše. Daj mi taj osjećaj neki, ako nešto s djetetom se događa. Sve to dio te krsne milosti koja u meni želi bubriti do, do savršenstva, ono, do, da, da, se razvijem, do, da budem otac na steroidima. ja i svaki otac koji je kršćan, mi nemamo opravdanja za nikakvu slabost, glupost i grijeh i za nikakvo odustajanje. Znači, sve što ti je potrebno da budeš otac, ti imaš po krš ti, Primio si. Sve imaš. I sad to je veliki problem što mi živimo u kulturi velikog opravdanja. Velikog viktimizma. Svi rade od sebe žrtve. Ja nisam imao tato, ja nisam imao ovo, da sam ja, ovo, ljubomora, zavist. I zapravo oni svi odbijaju, kleknut pred, pred, pred svoga pravog oca, primiti taj duh posinstva. Da njihov otac nad njima, to je veliki problem tih očaja, oni nisu to dobili. Svi očevi koji zakazali, oni nisu otkrili svoj pravi istinski identitet i ušli u to božje očinstvo u kojem su oni tako obilato pune pronalaze ono vrhunski smisao za svoj život pronalaze svrhu pronalaze snagu pronalaze izvor žive vode koje struju život vječni i ja, ja postajem ono ja postajem moćan i to je prekrasna teologija. Sad sam je samo ovako kratko nabavio, a ja se s njom, evo, ja se, ja se kupam u to, meni je to prekrasno i guštam to je, u to. To je još jedna tema, ja, kreštenje, kreštenje. Kreštenje. A je, krštenje je ogromna je. tema. A daj mi recite, sad smo puno o, govorili o tim uzrocima, ti se rekao uzracima krize, očinstva i slično. Mm -hmm. a, Damire, pogotovo ti u svom pastoralnom radu, imaš i ti mm -hmm. svoj kroz zajednicu, pogotovo ti u pastoralnom radu, kroz razgovore, kroz ispovjedi, mm -hmm. kroz parove koje ti dolaze, muškarce. Što vidiš da je najveća, di su najtanji muževi? Muževi? Muževi koji su očevi ili žele biti očevi. Koja, koja je glavna prepreka? S čim ti dolaze? Što najčešće čuješ? Što vidiš da je možda nekakav motiv koji se danas najviše provlači? Što je najviše fali? Što ih koči? Hm. Ne mora biti jedna stvar. Ne je. mora biti jedna stvar. Je to ova viktimizacija o kojoj Ante lovoje? Bi ovako, da. ovako, mislim da prvo je um, mnogi muževi, očevi a, su pobrkali ljesicu vrednota. Okay, to znači Um, pobrkali su redoslijed vrednota u smislu vide svoju prvu ulogu kao skrbnici koji skrblju izvan i, donoše, i donose nešto u obitelj to je puni fežider jest okay. um, nevjerojatno kako je to primamljivo nekima i kako opravdavaju um, to što nisu tamo jer rade ovo okay? jer ima nešto duhovno emotivno što ne možeš nikada više nadoknaditi u svakoj fazi života dakle od trenutka kad je dijete začeto taj otac i muž mora um, ženi biti prisutan kako bi ona lakše podnosila tu trudnoću Onda kad se dijete rodi dakle ima nešto što jedan otac može dati svom djetetu samo od, od, odroženje do je i ne možeš to više nadoknaditi vrat evo što se mene tiče jer jako puno očeva to ne zna i tu uh, prave veliku grešku. Nisu prisutni. Dakle, okay, Dakle, neprisutnost. Na kraju krajeva um, Jahve je dao Ademu zapojed štiti vrt. I nam se postavlja pitanje kako je zmija ušla. Jer je bio odsutan. Okay, dakle, Edenska priča Hristo. se ponavlja. Okay, dakle, uh, zbrkanje ljesicu vrednota. Okay. Um, to je broj jedan. Broj dva. Isus kaže u blaženstvu Matej 5, Blago krotkima oni će baštiniti zemlju. Pazi, pa, pa sad, blago krotkima i koja je nagrada? Oni će baštiniti zemlju. Da bi ti išta baštinio, da bi ti baštinio bašt, znači, jednu diplomu, evo, vi koji studirali i tako, ti moraš ukrotiti sebe svoje vrijeme, ulagati u nešto da bi baštinio nešto. Evo. Zato, evo, drugi problem je neukročeni muškarci. Muškarac koji, koji sebe nije ukrotio. Ja to je ova kradenska služba. Ja, apsolutno. Tu spada, na primjer, um, izljeve bijesa, nasilje. Um, postoje neke muške grijehe, postoji, ženske grijehe, postoje neke muške grijehe. To jest, um, budemo realni, i muški i ženski radi svašta i sve, ali manje više kocka je problem kod muškaraca. Ti si znao reći da je kocka... Dalek? Kocka je katastrofa, ja. Um, a, a zašto zato što nije sebe ukrotio alkohol pa muškarci koji, koji nisu sebe ukrotili na bilo koje područje. to može biti jelo, to može biti hrana to može biti bilo koje ovdje, to može biti blud a um, muškarci koji nisu se ukrotili, koji, nis, koji ne posjeduju sebe ali ako ti ne posjeduješ sebe kao pravi kralj, onda ti ne možeš posjediti ništa drugo, a kamali bašni ne, nešto, ok evo dakle, ne ukrotit se evo to je, to je broj dva a broj tri ovo, ovo su vrlo općenite stvari ljudi su možda misli da će ja reći pornografiji, pornografija blud a sve to proizlazi iz, iz ovih stvari mm. broj tri jest što mnogi očevi i muževi su zaboravili da su sinovi mm. ok zaboravili da su sinovi Oca. A svojstvo svakog sina je poslušnost i poniznost. Ja. Pred kim? Pred ocem. I, I naravno, ja ne pričam samo o zemaljskom ocu. E, a to su, evo, broj tri se može sađati oni koji ne znaju da, da, da su sinovi. A sin, po naravi, uvijek mora biti poslušan. I zato imamo jedan naraštaj, oholi, um. Engleski se kaže the, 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 the entitlement generation. Narašta je ovaj koji ima pravo na sve, hmm. evo ga. A, a di je odgovornost? Dakle, to bi ja rekao je treća. Um, Muževi, očevi koji ne znaju da su sinovi. Evo, možda I sam i... sad odgovoriti na to? <laughs> Dakle, ja, evo, znači ja svećenik pa vuče na svoj vjera. Vjera u Boga Otca. Dakle, dakle, kad netko zna da, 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 je, da je on sin svog Otca, onda, onda to, pro, iz toga proizlazi vjera i poniznost i, i, i tako dalje. I poslušnost i tako dalje. Dakle, kad jedan muškarac nema nikoga iznad sebe, ja u nama. Jao nama. Ne zna preuzeti odgovornost i tako dalje. Ve, sa, u mojih u mojih 13 godina kao studentska kapelana, ja sam samo dva puta potjerao muškarce iz mog ureda. Pa, Dosta se rekao, izađi iz mog ureda. Ne, ne želim s ovom više razgovarati. Samo dva puta. I to su oba dva puta kad su im djevojke ostale trudne i nagovarali svoje djevojke na pobačaj. Dakle, naravno, ja sam ih primio i tako dalje kad sam ja vidio da on, dakle, on bježi od svoje odgovornosti. Dakle, frajer je napravio djede, da prostiš, ona malo krivo, malo ružno to tako reći, i ne, ok, dogodi se svima svašta. I ljudski je griješit, ali, ali brate, stani iza svojeg čina. A to jest, preuzmi odgovornost. Mm. Ne. Zad, tema nije pobačaj, Dobro, okay. ali ja uvijek kažem, iza svakog pobažaja stoji jedan muž, otac ili moma koji nije izvršio svoju ulogu. Mm. je. Okay. Naravno, ima oni koji jas, im, im, izuzetke, oni djevojke koji to naprave mimo njega koji su stvarno borili da to ne dođe do toga. Ne, evo neki dan bio jedan mu, takav muškarac koji ne može naprosto takva društvena klima da ne, ne, ne može spriječiti. Jel? Ali al, najgore je kad muškarac nije odgovoran mm. yeah. Grijesi i padovi se dogode svima i meni i vama, ali je tragečn, tragičnije kad, ovaj, post. ovaj post kad ne preuzimaš odgovornost mm. uzmimo od kralja Davida ma nema većeg grešnika u Davida ali nema većeg pokajnika jedan teolog Bibličar je rekao ja bi griješio kod David da mogu se pokajati kod David <laughs> David je bio grešnik čovječe, on je pao je na blud u ono vrijeme da je David imao pornografiju to bilo to, gleda Betšebu kako se svlači tamo, jel? Čovjek, dakle ne? vojarista jel? i onda uzeo je k sebi ubio čovjeka. Dakle, ideš gore od toga. Ali znaš šta? David je preuzeo odgovornost. Dakle, ponavljam, ljudski je past i svi ćemo past, ali preuzmi odgovornost, čovječe Evo, to bi bila ta treća stvar. Ne odgovornost. Evo, to su moje neki moja općenita. Ne bi ušao sad u pojedine grijehe, ali to su te tri negdje stožerne neodgovornost Mislim, to je onaj dio što sam rekao, infantilnost. Muškarci žele ostati djeca jer djeca nemaju odgovornost. Yes, yes. E, I oni žele ostati djeca i žele živjeti bez odgovornosti, a sa svim pravima. Sa svim pravima. I, onda, yeah. I onda je to zanimljivo. E, oni, oni će, na primjer, odgađati od brak do 40-ih, a ulazeći u spolne odnose sa 12. Znači, odmah žele sva, sve one stvari koje su na kamerić prava a odgovornost ili je uopće neće imati ili će odgoditi za, za kasni dio svoga života I, I, to je naša kultura eto. Yeah. i kultura je to stvorila i, ovo će sad razbijest to je stvorila i kontracepcija kultura Dakle, šta ćeš gore za jednog muškarca? Njemu no, je kontracepcija došla super. Dakle, on može doći do orgazma kad hoće. Um, I samo imamo jedan cijeli naraštaj neodgovornih muškaraca. Koji mm. ne mogu... Mislim, da se razumijemo. Djeca su se događala od pamti vijeka, ali su muškarci stali iza toga. Ok, napravio sam grešku, ok, sada idemo dalje. Stat. I ja skidam kapu tom čovjeku. Ja. Nije, nije najtragičniji onaj grijeh, ali. nego ono što slijedi nakon toga. Ja bih ti ja bi reći, super si pitanje postavio. Zapravo, um, možemo gledati sa dvije strane. Kako do, zapravo doći do, do, do zrelog očinstva ili upoznati Boga kao oca. To je baš jako veliko pitanje, jako je praktično zahtjeva praktičan odgovor jer ne, ako, ako je samo na teorijskoj razini to je veliki problem uh, pa ja bih rekao da, da ono s jedne strane možemo pričati s onima koji uopće nisu vjernici a ono žive život kao i mi dijelimo zajedno ovaj svijet i s druge strane isto ovaj, primjećujem da i mi koji smo vjernici rekao je pa, pavao pa, imamo porođajne boli i isto se mučimo isto je teško i nije lagano jer jako je te, ono, svi dijelimo tu ljudsku narav koja je jako jako, jako je teško dolaziti do otkrivenja jako je teško dok ti se nešto u srcu i u glavi ne otvori dok ne spoznaš a da ne kažem steći krepost koja je ono trajno stanje duše e, ono treba zahtjeva veliki trud i rad zahtjeva puno umiranja nitko ne naša ljudska narav ne voli umiranje ali evo ovaj, treba ja bi ohrabrit ohrabrit eh, tko god sluša i želi, želi doći do, do božjeg očinstva do spoznaje toga dijela našeg postojanja, našeg identiteta. Prvo, pokušaj naći nekog tko ima neke odlike očinstva. Moraš se povezati jer da bi uopće mogao postati otac, ti moraš prvo sin, to je Damir super rekao. I nemoguće je postati ni duhovni, ni fizički otac kako treba, a da nisi prije toga bio sin. I to je možda ne, ono, ljudi koji, koji, su jako ranjeni, koji su neizgrađeni i nezreli na tom području, a imaju 3, 45, 60 godina, jako je teško možda to čuti. Kako će ja postati svim, ono, ko ni kodem kad je pita, isto kako se rodi na novo dozgo. Da. <laughs> ovaj, jako je teško mnogima, sigurno jako teško biti u toj ulozi. Ovoga, da, da, se mora na neki način poniziti, e, ogolit, biti ranjivi podijeliti možda najintimnije, najteže dijelove svoga srca, najveće rane i traume, um, jer put do, do, nekog, do neke zrelosti u očinstvu ili općenito u, u identitetu je ono put isceljenja, uzradljenja i oslobođenja. Znači, nemoguće, nemoguće je mimo ići taj put. I, i to je ono što je, što je jako teško. Zato nam trebaju drugi. Trebaju nam oni koji su ispred nas na tom putu. I zato se ljudi moraju se povezivati s onima koji su ispred njih na njihovom putu. Ljudi koji će, ih, koji će reći, koji vidiš, ja sam prošao taj put, ajde, prođi ga tak, tak i tako i tako. To je, to je jedna stvar. Druga stvar, moraju biti svjesni da sva njihova iskustva životna od začeća pa do dana današnjeg u kojem žive, sve to u njima živi. Nigdje to nije otišlo, ne možeš to potisniti, ne možeš to negirati, ne možeš reći što je prošlo, što puno ljudi, mene je to ubijalo kroz život. Ljudi kažu onaj, što je bilo, bilo, idemo naprijed, okrenimo se budućnosti. Kako ću se okrenuti budućnosti? <laughs> samo moja su iskustva životna u meni, uh, jako djeluju na mene iz podsvijesti, ne znam ih ni imenovati, ne vladam njima, nemam tu kraljevsku čast i dimenziju. Uh, osjećam da ne vladam sobom. Naš. I sad ti meni govoriš okrenuti se budućnosti, ja sam u rasulu, raspadu, ne znam, imam problema s bilo čim, s bilo kojim, ne znam, emocijom, ne znam, tuga, bijes, depresija, tjeskoba, mržnja, neopraštanje, ne znam nija što. I sad, najveće stvari u životu koje su nas oblikovale većinom se tiču roditelja. I sad, put do, do sazrijevanja i do, do nekog uh, očinstva ili majčinstva je jednostavno put ozdravljenja koje ljudi moraju proći. I, i to je ono, isto opet, trebaš nekog ko će te znati voditi kroz to. Ovaj, tako da, ono, uh, ja mislim da, da crkva radi ono što bi trebala raditi. Uh, ovoga, prvo što ste rekao, prvo puno biste više pričalo o tome, drugo ne bi bilo toliko svećenika ni lajka u crkvi kad bi svi ljudi htjeli upoznati Boga Oca i kad bi prepoznali prepreku u svome srcu koje Bog želi maknuti iz njihovog srca pa, pa bi ih posla pastirima crkve ili onima koji služe u pastoralu crkve u ozdravljenju, ne bi bilo dovoljno ljudi, svi koji su aktivni, ja. ne bi mogli zadovoljiti te potrebe svih tih ljudi koji bi došli jer smo ranjena generacija, ranjen narašta i Damir je to rekao na onaj ja, na određen način samo za Hrvatsku i domovinski rad, koliko bi tu rana trebalo isceljivati. Čak i Jordan Peterson je rekao ovoga, da i ljudi ono koji čak možda i nisu u vjeri kad on to gleda kroz Junga i kroz one arhetipove i to on kaže da je općenito taj figura oca je u fragmentima ono po cijelome svijetu i u povesti, povesti, svijeta svugdje je razasuta ono možeš i pronaći u filmovima, u knjigama, u institucijama, u autoritetima, ovim onim nije bitno. Tako da, da puno toga u svijetu govori o tome da stvarno objektivno postoji neki zdravi auto, postoji Bog, postoji dobar autoritet, zdrav autoritet, postoji nešto za što smo stvorili neka svrha i dizajn u nama naš. Tako da kogod ima imalo zdravog razuma i poštenja, on će reći ok, stvarno ono, to, to, ja sam tako dizajniran, ne mogu ići priko toga, ni mimo toga, jednostavno to je nešto što me čeka i moram ići tim putem. Tako da, to su neki ono praktični načini, nađi nekog, priznaj si to da moraš to proći, prihvati te, da, da su stvari, da se stvari tiču procesa, da ništa se ne događa preko noći. Ja, ja 15 godina radim <laughs> na nekim stvarima molim za neke stvari prolazim jako puno puno različitih načina od molitve ono, bilo je jedno vrijeme sam prolazio i psihoterapiju išao sam na pet ili šest ovih ignacijanskih vježbi puno sam ljudi tražio za razgovor onako ispitivao ih puno literature čitao puno osobne vlastite molitve i odnosa s gospodinom još nisam došao do onog što želim tako da ljudi moraju shvatiti da u ovoj kulturi gdje nam je sve brzo i sada, a, ove stvari, duboke stvari srca se ne događaju odmah i sada, nego treba jako puno vremena i truda. Tako da evo. Jel bi se složio da smo u tom procesu ozrveljenja tih hrana, očinstva i toga usmjereni jedni na druge? Pa je, jesmo. I kad je Ante malo pričao o tome, palo mi je napome, ko nas uči biti Ko, Moje iduće pitanje je, ko, ko, ko je tebi primjer sad, ti si već ja, formiran, ko je ja. tebi uči o tvojom očinstvu, kog se ti sad ugledaš, ko je tebi sad primjer? A pitaću to i tebe Ante. Pa, mislim, moj prvi primjer je, je bio moj tata, okay. mate. Um, imam dva odlična brata koje, za koje su za mene ono, i fiziološki, <laughs> i naravni očevi um sad jel misliš na nekog uh, ideala sebe sve... uči za uč... znači u kog se ti ugledaš uh, za tvoju ulogu duhovnog oca moj prvi duhovnik father frank kelly apsolutno dakle definitivno Zašto? zato što uh, ja sam staso uz njega od moje 16. godine ja ga često spominjem i on je zaista moj duhovni otac on, on um, jedan od mojih duhovnih očeva on je, on je mene odgajao disciplinirao jako opominjao me jako. Jel vredi ono da, biblijski, da šiva sina kojeg za se odgojim? Je, mislim je. On, je. on je mene baš uzdigo i, i do dan danas kad idem doma um, uvijek se s njim nađem u Kanadi i on, on uvijek ima riječ za mene i um, i, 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 i ono, ne, ne daje mi poprijeki put, nego daje mi pravi put. Um, uvijek je on mene izazivo da idem pravim putem. I uvijek je, uvijek je on vjerovao da ja to mogu. Nikad mi nije razvodnjavo istinu. E. Um, a moj tata je isto takav bio. Evo, ja mislim da je to jako važno um, da jedan otac um, uljeva nadu kod, um, kod svog sina i uzdiže ga. I opominje ga ali ga šalje dalje. Evo, to je, to je za mene. Ali problem je danas ko uči naše Mlade. Biti oč... um, šteta, moga je tu Marko Blagović. Mislim, bilo i, i, i ovi drugi dečki, ali Mar Marko i ja puno o tome pričamo. Mi smo bili gosti ovdje isto zajedno. Ali ovo što je ja ante rekao malo prije, Marko i to mislio. Mislim, fascinato, on je to spominjao. Kad živiš jedan stil života. Moj brat Mladani kaže, moj brat je živio u San Diego, bavio se um, ovaj surfanje. I kaže, on je određivo kad će jest, šta će jest, nekad ne bi nijeo na jedan put. Prvo je došla žena, sad moraju se prilagoditi prema njoj. Ona je došla prvo dijete, onda je gotovo. I znaš, i tvoj prijašnji svijet se ruši, to je umiranje. To je, dakle, čekaj, ja želim ići na surfanje, ne možeš. Ja, ja ne želim sad jesti, ja bi kasnije, ne možeš. Dakle, ti jako brzo skužiš da si ne na drugom, ti si na trećem mjestu. <gled> okay. A svijet ti uvijek govori da si na prvom mjestu. Znaš, E sada, to, to je zgnječenje to, to je lomljenje, to je umiranje. Moj, moj brat Mladan tako dobro to objašnjava. Dođe drugo djete. Moj brat ima petro djece. Da, ti, ti, ti si sad na šestom mjestu. što <laughs> Na sedmom mjestu, ti si, ti si na zadnjem mjestu. To je očinstvo, umiranje sebi. I sad, dobro pitanje, ko nas uči to raditi? Dakle, tko nas uči to raditi? Samo te je mogao naučiti onoga koga si promatrao cijeli život, to je tvoj zemaljski otac. E, ja sam rekao, Bogu fala što, sam, što smo mi imali takvog tatu, moj tata mat. Ali opet, to nije razlog, za bez Ante, Ante nije imao svog oca, ali vjerujem da je dobar otac sad i, i tako da, zato ja vjerujem da je to utkano u u, u, u prirodi. To nije samo, ako ja, meni fizika i kemija nije utkano u moj prirodi, ja to moram naučiti. Jedan jezik nije mi utkano, ja to moram naučiti. Očinstvo je utkano u naravi. Hmm. Treba e, Samo neki treba neki način. trigger, da. neki okidač da se oslobodi. E, um, e Upravo to treba se osloboditi. Ima jedan prirodni nagon za očinstvo. E, zamislite sad koliko je neprirodno ne biti otac. Što... Što se obično govori za majčinstvo jer sve žene žele biti Absolutno. majke, a za očinstvo se to ne spominje. Je. Prirodno je biti otac. A kultura gura ono, kada muškarci yeah. guraju biti solo igrači? Apsolutno. Zato mi, smo, mi se nalazimo u jednoj kulturi gdje smo suočeni, gdje je protiv ono očinstvo. B -b protiv. Um, i, i, jer prije je bilo jedno društvo gdje negdje je društvo i to poticalo. Jer moj tata je ostao bez oca. Ali tu je su njegovi stričevi, tu je bilo selo. To, mislim, jednostavno nije tu bilo problema sada je to problem čak kad fiziološki otac biološki otac je prisutan zato što kultura je naprosto protiv toga naša ova kultura um, mm. je protiv toga I, i to je veliki problem to je veliki problem samo bi e, spominjao ameriku bila jedna pogubna odluke čini mi se da je to bila vlada naravno demokrati ljevičar uvijek su pogubne stvari radili to je to je stranka smrti nažalost danas danas iako nije uvijek tako bilo ali evo um, ja mislim, ja ne znam to bio Lyndon Johnson ili koja je to američka vlada gdje su dali poticaje samohranim majkama. Možda je nakana bila dobra. Možda je nakana bila dobra. Ali posebno u afroameričkoj kulturi tamo, um, gdje sve statistike govore da, da nažalost većina su puno samohrane majke, ne, mislim ne, ne, nemam brojke, ali to je pogubno. Kad nemaš obitelj, muž, žena, um, nastat će veliki problema. I, i zato, um, to je prirodno naguće, nagnuće koje samo se mora osloboditi. Da se vratim, mene to je naučio moj tata, naravno, mene je to naučio um, moj father Kelly. I moram priznat, mene, mene uči, evo, ja gledam moju župi na Erunu, stvarno ima krasnih, krasnih muževa i očeva um, za koje ja mogu stvarno biti ponosan i, ići, i ugledat se u njih i um, ja uvijek kažem za nas svećenike mi opet pojma nemamo um, ja ne znam što znači voziti dijete u dva ujutru u i čekat u strepnji um, šta će se dogoditi ja, ja ne znam za taj osjećaj i nikad neću znam za taj osjećaj tak da um, ima nešto što je puno teže teže biti biološki, fiziološki ali ima nešto puno teže i, i u mom duhovnom hmm. očinstvu ali ono ali nek svaki izvrši pa. ono na što Bog traži jo? kod tebe Ante tvoj uzor Primjer. Ja mogu reći možda malo kako je to što kroz život ukratko, a onda i kako je danas. Mislim, ja zbog tog ubitka oca sam općenito ovaj, ima problema s povjerenjem. Mene, mene su neke te... Ti događaje iz, iz djetinstva i neke traume i rane su me oblikovale tako da nisam imao baš povjerenja u muškarce <laughs> ovaj, i, i muške autoritete. Oni za mene čak bili izvor dosta velikog stresa i patnje i, i boli i rana i ovaj, počeš i od tate, onda i od, od, okoline moje i te uže i šire obitelji i neke ljude koje sam susretao. Tako nisam baš, ono, kako sam bio ranjen, nisam imao ja baš puno povjerenja u njih, više sam se oslanjao na samog sebe i onda sam ih dosta strogo ovaj, prosuđio. Jel um, u pravilu bi ono imao jako visoku letvicu i dan danas je imam, nažalost, još je nisam uh, snizio jer neke stvari još možda trebamo oprostiti i otpustiti. Uh, ovaj, ali bilo je tih par pojedinaca, muškaraca kroz moj život koji su zadovoljili taj moj visoki, bar na nekom određenom području. Uh, jedan od najdražih, uh, jedna od najdražih muških... Ima, ima živih? Pa uglavnom su bili sveci, ali bila i živih. <laughs> <laughs> um, imam prijatelja Ivana Santini, on je nogometaš poznat, ima je njegov tata isto pokojan i, um, i ja kad sam gledao njihove odnos, ja sam uživao. Oni su bili kao najbolji prijatelji. Znači kako je njegov tata vjerao u njega i za taj nogomet i za školu i općenito i povjerenja ima, kako su oni pričali, imali intimne te razgovore, on ga je upućivao u stvari spolnosti i života i ljudi i odnosa. Aj došao ono bi došao igra s nama, ono mi smo to zvali, ovaj, dobro ne smije reći na podkastu, dalmatinski izraz za prvu. <laughs> Glavno ono igraš na, na, na gol, jedan gol i na skupi sa nas, nas troje četvero igramo na, na, na gol, jel igramo tu igru kako se zove tako Isto je na gore zove. Gore, oba. <laughs> <Isto> <laughs> na gol, da. Znači muškarci iz Dalmacije i, ovaj, i on bi znao doći s nama igrat. Ja, on, Ivan i Kršavan, njegov drugi sin, ja sjeću to mi jedno od najdražih uspomena iz moga djetinstva. Ja, gledam, Legenda ima 41 dva godine tada. I on igra s nama i tu igru, na nogometnu igru. I on, ono, već više nije ni u kondiciji, ni u snazi u kojoj je nekođe bio. Ali on je, on je tako volio svoje sinove. Znači, meni je to bilo prekrasno gledati. I ja kad sam gledao ljubav koju on daje svojim sinovima, ja sam rekao, evo, ovo je otac, ovo je pravi tata, ono, koji, ono nešto bi ja volio imati i strašno mi je to nedostalo što to nemam. Tako da, bilo je ti nekih par pojedinaca iz moga života, to, to mi je ono, ko, ko suho zlato sam ih gledao i, gleda, i ljubomorno sam čuo te uspomene i, i pokušao to nekako integrirati u svoju osobnost i u svoju izgradnju. A danas, evo, već dugo sam u zajednici, tamo od 2007. počela moja priča s božjom Pobjedom i danas smo evo puno nas moji prijatelji i kumovi imamo puno djece evo baš sam se iza kumuja sa špirom i sad ima tih puno pa špiri. da pozdrav špiri. O, ima tih puno pojedinaca koji su postali očevi koje ja gledam ka kako, kako kakvi su oni očevi i sad moja letvica jako visoka iz <laughs> mojih tih razloga koji jesu ja od svakog biram ono što mislim da je jako dobro. Učim od svakoga. Mislim, učim ja i od Don Damira i od drugih svećenika jer i oni imaju kvalitete i muževnosti i očinstva. I sve onda ja to nekako gledam kako ono, to su neki dijelovi uh, puzle neke koja je očinstva koja je sa, oko mene se nalazi. I ja razlučujem i gledam što je to dobro i pokušavam ono što, u čemu su oni bolje od mene integrirati to u svoj život. I Bogu hvala je stvarno ono, koliko ima tako prekrasnih mladića koji su ono jakša na primjer od Konke, ne znam, Špiro, Marko, Filip, ma ono je ono, you name it. Praktički kogod je u našoj zajednici ima djecu i ovoga i oni su, to su dečki koji stvarno se trude biti pravi muže i pravi oče i to je prekrasno zagledati i od svakog ne mogu nešto naučiti. A druga stvar, ima sam, ima sam tu milost, evo, nakon dugo molitve i vremena, da mi je Bog stavio na put knjigu Posveta svetom Josipu. 33 dana traje. Svima je toplo preporučan. Father Mikelove, amerikanac, američki svećenik, po meni, on donosi jedno ono duboko, jedno otkrivenje svetog Josipa za naše vrijeme. Kao da ga je Bog sakrio ono, kroz povijest crkve za naša vremena, jer živimo je, je vremena bez očinstva. I po, ne, ne znam muškarca u povijesti ovog svijeta koji je bolje odražava Božje očinstvo od njega. Jer njemu ne mogu naći grešku. Moja visoka dovolja sve moje potrebe i sve, sve moje kriterije. I nakon te posvete ušao sam u ono baš u to otkrivenje koje Father Mikelove donosi. I, I onako kao da mi je Bog nešto još dodatno promijenio u mom srcu zapalio me za neke nove stvari, izgradio neke nove stvari i u, u liku Svetog Josipa sam pronašao svog duhovnog oca za vrijeme u kojem se sad nalazim. Yeah. Tako da s njim prolazim neke ono, stvari kroz svoj život, onako kroz molitvu i kroz njegov zagovor, kroz njegov lik i dijelo, zapravo a ja... To ono što, što bi volio da naša, naši, naši, naša braća protestanti razumiju. Ne? Nije važan čovjek, nego važno ono što je Bog po njemu napravio. Bog je po svetom Josipu otkrio toliko otkrio svoju očinsku nara, svoje očinsko srce, svijetli najsvjetlija zvijezda u povesti, niko je muškarac ga neće nadvisiti u tome, nikada. I njegov lik i ono, uživam, gledat, uživan tu produbljivati, ulazit preko njega, ulazit u očevo srce. Ovoga, što je meni onda posebna strast već godinama, što ja pokušavam, jer Isus je rekao ko je vidio mene, vidio oca. I ja stvarno uzimam te riječi, ono, full ozbiljno već godinama. Ja kažem, ono, Isuse, daj mi razumijevanje ono, kakav si ti, ko si ti i onda preko tebe da, da razumijem oca naš i to je neka avantura i neki put kojim ja idem i ono uživam. primijetiti da su ti se oči zasjajile yes, u par yes, navrata yes, yes. Ovoga. Yes, yes. Ja, ne znam samo koliko bitno vidim da me zvao Don David Leskovar, pa ne znam je gori negdje <laughs> ok, Davide pozdrav i tebi okay. uh... ba, možda je frka, nije ja. dobro uh... pitanje ti si je rekao da mi svi, pogotovo muživi, trebamo se sjetiti da smo sinovi. Mm -hmm. Zašto je stereotipno, tradicionalno crkvi su pune žena, a ne muškaraca? Pa, boge, okay, ima muškaraca, Dobre. samo ima više žena. Puno više žena. A, ja, vrlo jednostavno. Gle, kad dođeš, kad dođeš pred Bogom, Bogu ne možeš ništa dati što on već nema. Je tako? Istina. E. A negdje po naravi, mi muškarci, mi smo oni koji popravljamo, gradimo. Upravljamo. Upravljamo, dajemo. Sad na jedan put ja moram ići u mod primanja. Jer od Boga ja sam mogu primat. Mm. E, sada, pogledajmo žene. Utkano u njihovoj anatomiji je primanje, zapravo. Oni um, primaju i život u sebi i, i tako dalje. I zato po nekoj prirodi žena je sklonija. Po nekoj prirodi i naravi. Um, a taj stav. Po božnosti. Jer, kako moj profesor iz Washingtona, dr. William May je govorio, mi muškarci dajemo na primajući način, a žena prvenstveno prima na davajući način. Ja citiram svog profesora iz moralne teologije, legenda. William May, koji je pokojni, koji je bio prvi lajk u teološkoj komisiji pod Ratzingerom. Ja mislim, meni je bio čas što sam mogao učiti po tim čovjekom u Washingtonu. Um, drugim riječima, e, žena po naravi negdje e, po prirodi može lakše doći pred Bogom i primat. E, a mi muškarci utkano nam da mi dajemo nešto. Sad ti moraš ući neki mod. E, sad, brate, ne možeš ti ništa dati Bogu. Sad primaj od Boga. To je negdje dubinski jedan razlog. Iako, to uopće nije biblijski. Ako gledamo biblijski, od patrijarha, Abraham, Izak, Jakov, Mojsije i tako dalje, predvodnici molitve, vjerskog života i posrednici su bili svi muškarci. Posrednici. Kad predbacuju da je patriarchalno Jest. društvo strogo i Jest. to. Um, I u krš, obredu krštenju, na kraju krštenje prekrasno ispred oltara, majka droži dijete, blagosaj majku otac drži debelog molitva za oca kaže da bude prvi svjedok vjere svom djetetu dakle ako ćemo gledati judeo kršćansko biblijski muškarac bi trebao biti predvodnik molitve predvodnik vjerskog života mm. naravno to je tako uzbrkano kod nas da eventualno muž neće spriječiti da žena to radi eventualno <laughs> e ali, ali to je krivo muškarac mora biti onaj prvi e crkve su nam više feminiziranim ima više djevojaka žena um, upravo ja mislim iz tog razloga opet zato što muškarci ne uzimaju svu ulogu a za to treba puno poniznost za to mm. treba doći pred i reći bože evo me tu sam daj mi e. a po nekoj prirodi taj muškarac on je on, on ima neki poduzetnički duh on bi davao on bi popravljao on bi, on bi stvaro i tako dalje najedanput on on samo prima mm. to stupno. je moja neka um, moje tumačenje Andra. Ja bi se Tijana nadoveza, bi, ja bi, ma, bi malo provokativan pozitivno čak i za Dorav. Damira, ali općenito i je za svećenike. Čita sam jednog teologa koji je rekao da sva je crkva, u, u crkvi je praktički sva moć e, izgovorene riječi dana u mali broj <laughs> muškaraca u svećeničkih ruku, koji u pravilu propovjedaju za žene. U pravilu, u pravilu. I, i ovaj, to je njegova riječ, to nismo je. Iako bi se ja za našu župu, ja bih rekao da je naša župa u, u većini tog iznimka, ovaj, to je Damirova župa, ja sam isto tamo. Um, ja bih rekao da veliki je problem stvarno navještaja. U uh, onome što se navješta i kome se govori. Ja, ja bih ono, ja da svečenik, ja bi promijenio paradigmu, ja bi se počeo isključivo obraćati muškarcima, tražio bi da mi najzreli i najsposobniji muškarci sjede u odborima, u župnom odboru, u ekonomskom, pastoralnom, o, ono nije važno. I ne, ne bi ono imao mira dok kao svećanik dok ne okupim najizvrsnije muškarce svoga mjesta. To bi ja napravio, ja bi promijenio paradigmu načina ga gleda, ne bi se pomirio s tim da mi, da mi većinom žene budu. Um, Uh, ti sam reći da kad ti gledaš Bibliju, što on spomene stari zajet, ali ja bi baš uze, još malo uzabio neke druge likove. Um, naprijed Daniel ili Josip Egipatski koji su bili ono jaki proroci, uh, što i mi muškarci baštinimo. Njih je Bog izabrao i postaje u poganskim narodima da budu praktički prvi pored uh, vladara. I što su oni radili? Oni su upravljali ono doslovno carstvima i bavili su se ekonomijom, gospodarstvom, politikom, upravljanjem, moći, delegiranjem, sve one muške stvari. Tu se, Bog se nije promijenio, Bog je isti. I to je veliki problem što, što mi u kršćanstvu dopuštamo da, da se odvaja naša vjera, naše kršćanstvo od uh, javnog sektora. I to je veliki problem možda i, i crkve što se tu ne nalazi, po meni, pogotovo ovaj mali broj muškarac, svećenika koji imaju taj navještaj. Uh, ja, ja ne znam kako raz rasp... Kuž, ti si kao svećan moraš hrani narod, moraš mu lomiti riječ i moraš ga, šalješ ga u svijet, jer je to naše primarno mjesto našeg služenja, u kojem, u, a u svijetu se baviš svime, ono, pogotovo ovim stvarima, ekonomijom i politikom i sve I, i Bog se tamo želi otkriti. To je ono što je mene šokiralo, ja inače dugo istražujem proroke, ovaj, zaljubija sam se još na fakultetu u, u taj predmet, Pokojni bo, ovaj Božo Lujić mi je bio profesor izvrstan predmet i, i onda mi je ostala mi je ta strast. I evo sad u zajednici isto već ono, par godina pokušavam složiti tu formaciju. I ono što je mene šokiralo je Bog želi muškarcima govoriti o njihovom radnom mjestu, o njihovim talentima, o njihovim poslovima, kreat, davati im kreativna rješenja kako da radi Tipa jednom automehaničaru, Bog po proročkoj službi po krštenju želi, govoriti gdje mu je kvar, kako da nađe rješenje. A ako neko ima firmu, kako upravljati ljudima, kakve odnose, koji je problem, di nešto ne valja, razlučivanje, danje. Političarima, Bog želi kr kr kršćanskim političarima i ostalima jer Isus je i rekao Pilatu naš ti vlast nikakve osim onaj koji ti je moj otac zao. Znači, Bog pošto je vlast i daje mu, jedan, Bog mu daje autoritet i moć koju on ima u tome položaju. Znači, mi moramo otkriti Boga u onim sferama života gdje se nalaze muškarci, gdje se nalaze očevi i početi pričati i, i tim jezikom i tim, da donijeti svi tim i takvo otkrivenje da znaju da, da njihove, ono, oni su Evo, baš mi je žena, evo, genijalan primjer ovoga što želim reći. Moja žena je radila dizajn za majice za, za Božju povijedu. I sad, ima jedan dizajn kao tri su ključne riječi na engleskom kao, ne znam, zaboravim sam kako ide kao viđen, uh, voljen i prihvaćen nešto tako i kaže ona meni su ovo malo ženske riječi znaš nećeš to muškarci baš nositi kao imaš ti neki predlog koje bi muške riječi bile ja sam joj rekao ne znam kako ali evo prvo što mi padaje na pamet je ono pozvan, opremljen i poslan znači mi idemo Isusa koji ono dolazi muškarcima, njih 12 onih poziva, oprema ih kaže idite pokorite svijet Osvojite ovaj svijet, budite ribari ljudi, ono, odite i udite u sve kulture, u sve narode. Ja želim uspostaviti svoje kraljevstvo, ono, svugdje. I, i to, je, to je to, skroz muška, muška priča, muška duhovnost, ja. ono, svi muškarci Mijenjat, ulaze. Mijenja svijet, svijet. donosi ja. tu kulturu kraljevstva Božjeg, ja. a koju prati sila i moć duha svijetog. E, sad je to treća, četvrta tema. Za, ok, za ali ja imam pitanje, kada muškarci ne rade uh, tu ulogu oca, čak ovo mužem u ovom užim smislu obitelji, je žena uopće to može nadomjestiti? I ako nadomjesti, je to bude devijacija ili može ispasno dobro? Pa gle, ponovno. Supruga, jedna dobra, požrtovana supruga, ti bi ja. rekao, heroj... A, gledaj, sim, moj otac je odrastao bez oca. Moja pokojna baka, draga, kako ja često <mim> spominjem, je heroj. Mm. Sa 23 godina ostala je Udovica. Niko nju nije pitao. Ona ja, bi nju spom... ja njoj spomenik podigao. Um, ne radi se o tome može moželi um, nego je pitanje je da muškarci preuzmu ulogu. Naravno ta naša, evo skandinavska kultura je jako zanimljiva um, zašto je feminizam tako naglašen tamo. Bio sam u Švedskoj i bio sam u jedan, oni su, oni su iz, izvukli jedan brod iz nego ne znam kojeg od Vikinga yeah. um, i sad taj cijeli brod je kao muzej. Možeš hodati okolo i vidjeti. I neću nikad zaboraviti onaj jedan dio gdje ti Vikingzi bi išli mjesecima, godinama bi išli Navodno da su bili čak u Americi, mm. u Kanadi mm. I silom prilikom žene koji su ostale u tim Skandinavu, u Norveškoj, Švedskoj i tako dalje su silom prilikom morali preuzeti neke stvari. Mm. I kažu da taj naglašen feminizam u skandinavskim zemljama je, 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 zbog toga, ja sam prvi put to čuo u tom muzeju, zbog odsutnosti muškaraca gdje su žene morali preuzeti stvari. Ima jedan vrlo zanimljivo i za, drugog svjet, za vrijeme drugog svjetskog rata žene su masovno ulazile u tvornicama. Mm -hmm. A možemo reći da to, to su začeci nekog feminičkog pokreta i sad ti muškarci dolaze natrag sa ratišta i napravljaju žene su preuzele sve te uloge. Um, što ne mora biti loše, ali ali je loše kad nema muškarca evo to želim dakle ne bi rekao da si me pitao krivo pitanje ali naravno da žena sve može uskočiti pa i muškarac može kad, kad jedan evo jedan mlađi moj, mojoj župi prije par mjeseci ostao bez, bez žene troje djece sad, sad smo čitali na svim portalima majka petero djece ostala taj, taj muškarac mora biti majka na neki način mora mm. ali ić namjerno stvori takvu situaciju da, gdje muškarac je isključen je, je zlo mm. dakle da ti pitaš moju baku je li ona to uspjela, je uspjela ali da ti pitaš moju baku je li nedostao njezin muž da. pa naravno da je I, to nije ideal a ne i bi se, dogodi smio se, i dogodi ideal, se. Da. ali ić a priori uskratiti um, je, je za mene zlo za mene je zlo evo i kad jedan muškarac se izuzme od toga to, to, to je zlo dakle to je, to je pitanje dakle, A, okay. dakle, naravno da žena može i mora evo moja mama je iz jednog malog sela pokraj širokog brijega koji zove rasno okay? ja nigdje nisam vidio nego u tom selu da postoji spomenik majci ženi postoji spomenik majci ženi u, u selo rasno Googleajte pa ćete vidjeti u sred sela kad nakje, naše žene koji su toliko žrtve podnijeli svugdje, ja sad govorim za Hercegovinu gdje je pošast iza drugog svjetog rata muškarci su ginuli i odvedeni, ubijeni u dijaspora gdje je ko je nosio kuću žena <laughs> i sad, ali... Ali da ti pitaš za te žene, <laughs> naravno da je tragedija kad nije bilo u muža, ali su morali, igrom slučaje, morali su uletiti, morali su činiti mm. i to, herojski su oni to napravili. Zato u to malo selo, dakle, moja mama Rasno stoji, <laughs> spomenik majci <laughs> i ženi, Bogu hvala, se. Mi. evo ga. Ante Tikrazov, uh, obicijski stalač, jel može supruga sve do mjeseca? ma nema šansa. Nema šanse. Ovaj. Teško nemoguće Ja vidim kad ja provodim vrijeme sa, sa svojom Lucijom Ne ono i... njeno nadomjestiti. Ne mogu. O, ne mogu iz puno razloga. Ono počevši od, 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 od talenata i inteligencija. Košno da uletim znaš na, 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 kako bi ja, ja slušam. Može nadomjestit, ali ne kao što njegova žena može, njegova žena romana, naravno, da bi mogla uletiti i tako, ali ne kao on. Njegova žena Romana nikada ne može njega zamijeniti na način kako on to radi. Niti Ante može nikada zamijeniti Romanu može onako kako da. on... Zado, zadovoljiti osnovnu potrebu. Zadovoljiti z, da, potrebu. ali nikada kao on ili ona. I to, i to, i to, i to je reciprično. Ja bih htio ohrabriti možda gledatelje jer znam po svojoj situaciji. Uh, ono što, što je prekrasno u, u, s Bogom je da on u svemu na dobro surađuje. Znači, yeah. nema tog ubitka koji Bog, 28, ne, je. Bog ne može, nema toga što Bog ne može okrenuti na dobro. Ja gledam po svojoj životnoj priči, ono odrastanje bez oca, mama nikad nije mogla na Nikad, ne može, nema šanse. Ti, ti koliko god se ona trudila, bila jaka, imala osobine muškarca, obavljala njegove dužnosti, tata je tata, ne možeš ti tato je On mogao mamo, niti poslika nije nije bilo, isto nikad, niko je nije mogao na tako da, da jednostavno, mi smo bića odnosa, ono, rađeš se, ti se, kad si začeli, kad se rodiš, ti si stvoren za oca i za majku i ne možeš pobjeći od te svoje stvorenosti. To je jednostavno tako. Utkano je. Utkano je našu utkano. prirodu. Evo. Da. I ne zamijenimo. Dobro. Da još prije nego što otiđemo na Q&A, kratko, uh, koje bi tri savjeta svaki svog staleža dali mladim muškarcima koji ili su postali očevi, o čemu ih nitko nije učio ili se spreme postati očevi? Ok. Prvo, prisutnost. Budi, budi tam. Budi, budi sa obitom, budi sa djecom. Odvajat vrijeme. Molim? Odvajat vrijeme. Jest. Drugo, provedi vrijeme sa svojim nebeskim ocem. To znači molitva. Ok. I treće, pokaj se i preuzmi odgovornost. Prekrasno. Tri stvari. Prekrasno. Hvala što s njega prvo <laughs> <laughs> Evo, to su moji tri savjeti. Um, uh, evo ovako. Ja, ti si otac pa iz, iz ja puta gledanja. Ja, ja sam otac. Ja. Evo ovako. Ja bih prvo rekao da nema toga što Bog, ovo što sam rekao, što Bog ne može okrenuti na dobro. Nema toga što Bog ne može okrenuti. Nema, kakva god da je nečija situacija sad trenutno, čak bila loša, nije bitno ono. Nema toga što Bog ne može okrenuti na dobro ako mu dođeš. To je uvjet. To je jedna stvar. Znači, volio bi full probuditi nadu u srcima svih muškaraca koji ju slušaju ako, ako nisu na onom mjestu na kojem bi oni možda htjeli biti. Bog sve okreće na dobro. Znači, sve što, što si loše radio, ono, volio bi da se da se oni zagledaju stvarno u tu jednu karakteristiku Boga Oca koji se okreće na dobro i koji je takav, ono, acceptance, ne znam kako se na ta riječ prevodi na, sa englesko na hrvatski, na prihvaćenost, ovaj, trajno slika, ostaje slika Boga onoga milosrdnog Oca koji e, trči svome sinu, trči mu u zagrlja, širimo ruke i čiji je stav srca uvijek je jedna milosna gnuće jedno nagnuće prema, prema svojoj djeci i, i ne, nema toga što ti možeš napraviti jer što si izbrljio da, da Bog ti to ne može oprostiti i da te neće na nek bilo koji način blagosloviti onda kad mu dođeš. To je jedna stvar. Druga stvar je i za one koji se pripremaju za brak, ali i oni možda koji su u braku, a to ne znaju, mi smo na zadnje mjesto, definitivno. Znači to je... To je a? Muškarac je na zadnje mjesto, to je ono što si ti rekao. Ovaj, ali ali, ali to zadnje mjesto nije da smo mi manje važni ili vrijedni, nego stvarno to je jedno prekrasno mjesto uh, žrtve i služenja uh, gdje ti više ne živiš za sebe nego živiš za druge. I onda bi stvarno htio biti dati jedno, jedan prijekor muškarcima. Um, uh, ja vidim i, i mi pričamo i u našim krugovima jako puno, i čak i s voditeljima drugih zajednica, jako puno je mladih uh, neoženjeno i cura je neudano. I ono, ušli su već u 30 40 I to je najveća krivica je muškaraca. Znači, ono, definitivno, je jedina krivica ja. po meni. Znači, ja, ja sam uvjerenja da je od Adama koji je zbrljio i nije bio tamo gdje je trebao biti štiti ženu, od svake njene napasti, kušnje, duhovno boja, dan-danas ostaje trajno gr muškarčeva krivica što nije na mjestu u kojem treba biti. Znači, ako oni nemaju djevojke, ne uspijevaju se oženiti i, i toliko cura ostaje neudano, to, to je isključivo po meni o, o, odgovornost muškaraca. I ja im želim reći, gledajte na svoj životni staleži poziv kao na mjesto služenja, mjesto umiranja i mjesto gdje ćeš se ostvariti tako da staviš sebe na zadnje mjesto. Jer ono živi u njima, ta, ja želim ovakvu ženu, onakvu ženu, ne znam i ne znam šta želim, on će sad, djeca će praktički studati mene. Ja na prvom mjestu. E ja sam ti na prvom mjestu prijatelju, to neće ti, ne možete Bog blagosloviti. To nije tako namijenjeno. Iako ti je dana ono ogromna odgovornost, ti si na zadnjem mjestu, ali to prekrasno Isus je sebe stavio na zadnje mjesto kad je opra svojim učenicima noge i rekao reka, ja sam, ja sam ono služim vam, ja sam sluga i vi ste moji prijatelji. Tako da, to, to je druga stvar. I treća stvar, nemoguće, nemoguće je ostvariti e, poziv na očinstvo ako Bog nije otac, ako ne upoznaš Božje očinstvo, ovo što je Damir rekao. I to je moje osobno iskustvo. Mislim, ja sam, ja sam morao iz svojih potreba, ono, ogromnih potreba. Ja sam bio, ko ono kad, kad si nađeš se u dubokom, ne znaš plivat. Moja situacija je bila da ja nisam znao plivat, nije bilo koluta za spašanje. Ja sam morao rukama i nogama se trgati i boriti za, za svoje očinstvo. I najviše sam o očinstvu naučio kad sam postao otac. I zato te niko ne može pripremiti, kogo god se čak i pripremaš, uh, možda to je dobro isto za njih, jedno oslobođenje od pritiska je da ono, postoje, postoje stvarno hrpe stvari koje možeš odraditi prije i trebaš odraditi na jednoj i afektivnoj, i emotivnoj i ne znam kakvoj zrelosti, ali očinstvo se počinje učiti onog dana kad, kad, ovaj, kad se dijete začme. Jer tada tek počinje tvoja uloga, oca. I ti možeš samo o tom pod prije toga razmišljati, ali onda istinski zapravo počinje očinstvo. I nemoguće je izvršiti tu zadaću ako ne znaš po kome, ko te stvorio, ko te programirao. Jer ono što je u tebi, ti si doslovno dizajniran za očinstvo, ali na sliku Božju, ne na, na ono kako ti sebi umisliš. I to moraš otkriti. To moraš otkriti. To ti mora biti objavljeno. I mi nikad to ne bi znali da Isus nije došao objavio I sad ne možeš biti odas bez riječi Božje nema šanse. Ja ne znam tog oca koji je otkrio očinstvo da ni, ni, nije ušao u objavu Isusa krista, Evo, To je nemoguće. Sad ćemo se prebaciti na pitanja i odgovore. Još jedan pot hvala svima koji ste slali pita svoja pitanja. E, jedno od pitanja, odmah ću ići na njega. Ante, ti si rekao da je krivnja muškaraca da se kasno odlučuju za ženitbu i obitelj. Jedno od pitanja je zašto se mnogi muškarci kasno odlučuju za ženitbu i obitelj? Pa mislim da smo dosta to odgovorili na podcastu. To je ta infantilnost muškarca koji odbija odrast. Jer ono, ti moraš otkriti taj, taj, poziv. To moraš otkriti tu svoju prirodu da ona stremi tvome očinstvu. Ja znam, to je veliki problem i opet ću dalje reći crkva, ali svih općenito usta. Niko te ne priprema za tu školu života, za tu, mislim, društvo ubija općenito obitelj kao neku je, glavnu jedinicu društva. Više ona odjednom jednom preko noći po, došli smo dotle da obitelj nije nositelj društvenog života i jednog naroda, jedne države. I sad ono doslovno muškarci moraju ići kontra sili, kontra, kontra mrakve, <laughs> moraju ići kontra struje. I, I, po meni ono stvarno moraju preuzeti odgovornost da kritički promišljaju vrijeme i kulturu u kojoj se nalaze i da onda sami traže što je istinito dobro, lijepo i, ovoga, i da onda ono otkriju stvarno taj poziv i da onda svim silama da se trude ga ostvariti. Ima nešto za to? Samo neodgovornost odgovornost, okay. odgovornost. A, slično pitanje zašto se muškarci boje biti muškarci jel to to ili isto ja mislim da je slično Jer bit muškarac biti znači um, biti muškarac znači preuzet odgovornost pretače se jedno i drugo mm. pitanje zašto se boje biti muškarci um, ima jedan negativan naboj protiv muškaraca um, i um, kao da u nekim zapadnim kulturama mediji bit muškarac je poslala neka stigma. George, George Peterson jako puno o tome priča i, mm. i napadali su ga zbog toga, ali, ali istinu govori. Istinu govori. Um, evo, samo bi to, mislim, okay. samo bi tako komentirao, ali dubinski zašto, ne, ne znam. Ovaj, um, ali da, da društvo ne ide nama u i ova kultura to da. Mm. Ako gledamo u filmovima, kako se muškarac prikazuje, um, kako se muškarci prikazuju u filmovima, u, u pop kulturi, evo, jako negativno, ja mislim. Da, pogotovo sve u da, stvari u novije vrijeme. Obično kad imaš onog jednog muškarca, sad znači će uzeti ramba za primjer, mm -hmm. a to svi kažu, a to su oni stari filmovi. Da. Stvari, to, kad ne... si zadnji put vidio jedan otac, obiteljski otac, oženjen s jednom ženom <laughs> u prvom svom braku i ostao u tom braku sa, sa troje djece da. koji radi običan posao. Ka, ka, kad, je to, kad je zadnji put takav muškarac bio heroj u nekom... I privukao je, gledanost. Je, ali to je to, to je to. Um, tako da većina muškarci koji su populizirani u kulturi su neki krkani ili neki totalni emasculated mi bi rekli mm, muškarci lukarosti. onako da i, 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 i nastaje zbunjenost onda a cijela kultura nas odgaja da budemo neodgovorni da ne odgađamo užitke ako ne naučiš odgađati užitke rano, imat ćeš veliki problema u životu, a, a, društvo nam govori da ne odgađamo užitke i tako dalje. Dakle, c, ovo što mi sad govorimo u ovoj temi ide kontra ove kulture. Mi, mm. Dakle, ja, i, i, naravno da muškarac ne žele biti muškarac onda. Ja. A, ja. A, ja bih samo reći Damir je vrhunski rekao ovo za taj ono strah koji je zbog kulture i zbog uh, društvenih tih nekih gibanja i stvari koji i, i, i često je ono stvarno jako Gadno ustati protiv svega toga, ali ja bih htio skrenuti fokus za puno, bar ovo po mom iskustvu ovoga rada sa, sa mladima i razgovora s njima, je da puno tih subjektivnih strahova postoje strah od odbačenosti, strah od, od, ljudi, strah od neuspjeha, ono, perfekcionizam, strah od odgovornosti, strah od, odgovornosti, strah od uh, pogreška, ako nisam rekao. Uglavnom, postoji jako puno subjektivnih prepreka u vidu straha koje muškarci bi trebali prepoznati. Ono, osim što se ja bojim, ne znam što će uh, moja ekipa reći, što će mi, ne, ne znam š, kako će me, će da sam kato taliban, pa šta ispa iz paštete iz srednjeg vijeka, ne znam da sam neuračuljiv, netolerantan i ne znam nija šta. Na toj jednoj većoj razini Ja sam prepoznao da su puno jači Su ti osobne te stvari Osobne prepreke srca koje bi muškarci trebali Ono prepoznao, a mi muškarci Mi smo baš vješti u prepoznavanju Svojih emocija i potreba Onako malo smo kod tu dumi onako, Vidim da smo jako spori i sad ono doslovno to je cijeli jedan unutarnji svijet s kojim mi često puta ne znamo, niko nas nije naučio kako se upravljati s tim, i, i ali ne možeš to, da ne zaroniš u taj svijet. Ono, moraš uzeti masku i zaroniti u, u, more i gledati taj cijeli jedan novi svijet i, i, početi upravljati svojim emocijama, osjećajima, početi ih imenovati, početi uh, ih slagati po sebi i postati opet ona kraljevska služba po krštenju, upravljati samim sobom, znati tko si ti, gospodariti sobom da bi uopće to i mogao onda... Jer ja, ja tručno kad ne, muškarci koji ozdrave i koji sazriju, oni u pravilu nemaju straha biti muškarci. I sad, to je taj neki dio naše ranjenosti ovaj, koji živi u nama i, i puno je osobnih tih strahova. Iduće pitanje, kako pomoći očevima koji su agresivni ili emocionalno nedostupni? Pa, prozvati ih. Konfrontirati se? Je, ja mislim da ih treba prozvati. Um, Jer to mi je ovak na prvu zadnju stvar koju bi rekao napravio u toj situaciji prozvati ih u smislu suočiti ih s time um, staviti um, imenovati stvari i, i ja, ja ja to činim ja to činim u, u razgovorima um, ja, ja znam imenovati stvar um, e to na tragove ja da sam nismo znao svjesni je ja sam ti... znao ljudima reći ti si sebičan ti si, ti si um, ono E, i mnogi ljudi nisu svjesni. Dakle, zadnja osoba koja zna da mu smrdi iz usta je osoba, <laughs> neko mu mora reći, no, prijatelj, smrdiš, ono. E, pa da. Tako um, tak da, e, naravno, u ljubavi, jel, sa poštovanjem i ljubavlju, ali, ali i ponekad to mora biti treća osoba. Dakle, um, i, i, ja sam imao tu gadnu ulogu par puta. jer mm. Gdje sam ja morao doslovce... Nekad i sebi svog bliskog kruga? čak pa je ono um, kad, kad je riječ o problemu sa financijama ja sam neke situacije sa, sa novcima ovaj um, ovisnosti, ov, ovisnostima i tako dalje to je meni rečeno par puta za neke stvari. Ja, ja se sjećam kad je moj brat mlada mene suočio ja sam prije pušio davno davno i moj brat je mene suočio ti si ovisnik mislim meni je to bilo šokantno kad je, on me, kad je on izustio tu riječ, to je prvi put da je meni to neko... A, a svi su fini oko mene, svi, svi su, znaš, i gledaju kako srljaš. E, neko je morao biti prorok i moj brat mladan je ne, ne, neće to nikad zaboriti, rekao, ti si ovisnik. I to je bilo početak mog um, prestajanja pušenja. I trebalo je još par mjeseci proći. Ja nisam nikad zapalio od tada. Ali on je, on je mene suočio i on je stavio ime na problem. Ti si ovisnik. E, niko mi to nije prije rekao. E, Slično pitanje, možeš što ti ja, mislim, pitanje glasi kako pristupiti očevima koji su se odrekli svog očinstva, to jest samo sjede na kauču i gledaju TV. Uf, to no, u smislu iz perspektive djeteta ili bilo koga? Pa ja, evo, ja ću oprotomačiti kao iz perspektive djeteta koje je dovoljno odraslo i vidi da zbog toga nije moćinsku figuru. A to je specifična situacija, jako teško je ovaj. očitka, mislim. A da, mislim, iskrenost je uvijek dobra, ono iskrenost u ljubavi, jer istina bez ljubavi je jako opasna i često puta dođe do suprotnog učinka. Tako da, isti, ono, istina u ljubavi, u smislu doći pred oca reći koliko te to boli, koliko ti, to, koliko ti je potrebna njegova ono, očinska prisutnost i kvalitete koje, koje samo on može dati. I koliko ti si ti toga potrebiti, koliko je tuge i boli zbog nedostatka uh, tih kvaliteta u njegovom životu To jest u mom životu ako sam ja dijete Tako da, da ja mislim da svaka osoba koja ima imalo otvoreno srce će poslušati te stvari A druga stvar pokušati, mislim ja, ja više idem iz te neke kršćanske perspektive A i ja ne mogu si pomoći ovaj, Ja bi savjetovao prije, savjetovao bi ovo ovdje prije nego što tu na mojoj majici piše Jesus to mi je jedan od dražih citata kada se staje na svoju majicu ove za nagovore. ovaj, <laughs> ja bi savjetovao toj osobi, ono, čak i prije nego što, ono što ideš u put tako veliku, ono, veliku kritiku i, i, i ona konstruktivnu jednu kritiku, odi prvo molitvu, traži milost. Prvo da Bog njemu da milost da on tebe čuje. Onda pita Isusa što mu treba šeći, kako mu treba šeći. Kako, kada i na koji način. E, kada i na koji način. I, I, čak treća stvar, ono, korak dalje, Isuse, zašto je on takav? Jer u trenutku kad tebi Bog da otkrivenje njegovog, njegovih hrana i njegov, njegovog srca, ti ćeš imati toliko sučuti i i razumijanja za tog čovjeka i dalje će to biti problem objektivan, ali ćeš ti imati s takvu jednu lakoću i ljubav prema tom čovjeku i ono, puno, puno ljudi sam prepoznao da im je čak i teško prihvatiti i priznati samima sebi, ono, ja sam čak nadrastao svoje roditelje otišao sam puno dalje od njih. Ono, ja, sam sposobni za ovaj razgovor nego on. Ja sam sposobni za ljubav, za ljubav i za, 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 za bilo što od moga vlastitog oca koji bi mene trebao poučavati, ići ispred mene i onako utirati meni put kroz život. Evo, ja sam sad u toj situaciji da ja na neki način njega moram opomenuti, izgraditi. Dogledala se čak i neka ona izmjena ovoga uloga. Tako da ja bih rekao bez tog osobnog e, molitvenog inputa, ono to će se jako teško događati jer čovjek kad ide iz samopravednosti ili iz boli govoriti mijenja drugoga to u pravilu je jako, jako loše da. Da. A, dobro pitanje glasi kako trebaju mladi po pitanju očinstva raditi na sebi et smo nešto spominjali o tome pa mislim da smo već, da, dosta, smo već... Dosta, smo, dosta smo o, o tome pričali um, ne, ništa novo što nismo već rekli ja, ja mislim da Um, da, da, bi trebali ovo, ask Jesus. Naš David je dobio milost da bude kraj nakon pomazanja. Suci su dobili. Dakle, na kraj krajeva Duh Sveti je sišao na Isusa i, i identitet. Dakle, mm. ima tu jedno milosno područje koje ne može Boga ukoditi za bradom, nego je nego molit za, za tu milost. Tulidano, je. Isto tako, ima neke stvari moj gdje, gdje mi je svećenstvu koji su mi dane, okay? mm. koji su mi dane kao milost. Okay? A naravno, tu je suset naravi i milosti. Dakle, milost mi je dana. E sad, narav, um, treba radit na tome. Um, sad, sad, sad je popularno muške konferencije, prije dva pri godina toga nije bilo. Sad je bila jedna nedavno u je, i, I često to sad bude. Um, to je super. Ići na takve stvari Mislim da je jako važno imati muško druženje mm. muš, Zdrave muške prijatelje um, ja, ja Ja podržavam to odvajanje Kako bi mogao opet Ići u zajedništvo mm. Dakle muško druženje um, Muško zajedništvo, zdravo muško zajedništvo Mislim da je to jako važno U svakom pogledu to znači muško zajedništvo U športu, u druženju u, u, po, Poje steak, popit pivo Ali također u molitvi ja Mislim da je to jako zdravo mm. Evo, to, to su neke moje moje mišljenje. A, pitanje dalje. Već smo donekle odgovorili. Što može biti uzrok tome da otac najviše voli jednog čer, najstariju ili najstarije dijete, a prema ostalima da ima vidno drugačiji stav? Pa, Ante ima sad dvoje djece, pa možda. Da, da a, imam dvoje djece, da. Meni je nezamislivo da, da ljubav koju dajem jednom djetetu, ne dajem drugom. To, to je ono, to možda ono stvarno postoji neki Nezrel pogled na, na neke te odnose. Ima, jer ipak is, ono, svako dijete zauzima neku poziciju u obitelji. Prvo je djeto uvijek prvorođenac, prvi je, došao je prvi. Bilo je vrijeme kad je bio samo on tu pa dođe drugi, drugo dijete koje nije bilo tu, sad je drugo je, naš, nova relacija, novi odnos, novi karakter, nova naravno ono sve novo. Uh, i, I ja vjerujem da onako očevi ako ne uspiju ljubiti svako dijete kao ono jedino kako i Bog ljubi. on ljubi svakog čovjeka kao da je jedin. ja se tako trudim ljubiti ono svako dijete kao da je jedino. I, I čak onako vidim kad se Šimur rodi, onda je moja Lucija... Šimur je mlađi. Šimun je sad, evo, ima četiri mjeseca. A Lucija ima šest i godina. I, i ona je ono prvo kroz smo puno pričali pripremali smo je to je naša bila uloga I sad, a da bi ti mogla pripremiti da moje dijete dočeka dobro dijete ja moram biti u glavi na dobrom mjestu i sad problem je kada roditelji nisu jel? ali evo ja ću pričati svoj, svoj slučaj i mi smo nju pripremali govorili da će bracu jednako te volimo jednako ste nam važni vi ste naša djeca i tako dalje i tako dalje i onda kad je ona došla, mi smo baš primijetili prvih dva, tri tjedna. Jer ipak dijete ne može toliko zamišljati rođenje novog djeteta, ne još razvijen jer je tako kognitivne svoje sposobnosti. I onda kad je on došao, onda je to postalo stvarno, znaš. Evo ga sad napokon je tu i sad je ona, vidiš ti naš Vukas u njoj strah. Tko je ona sad? Ti točno vidiš, ona to ne razumije te procese u sebi, ali ona vi smo primijetili, ona se počela preispitivati koja je moje uloga sad u obitelji, moje mjesto. I onda smo mi prepoznali te njene misli koje su ono, čak bile njoj nesvjesne i mi smo njoj počeli odgovarati. Ljuba je ti si nam, ono vidiš što je bracom, mi vas jednako volimo, on je nama, ti si nam važan kao i on i on je jednako važan kao i ti. Sva naša ljubav ide u boma, naš e, nema bolji, veći ovo, ono, oba ste jednako vrijedni, jednako nam važni. Ljubav koju smo svu davali, tebi daćemo svu i braci, on još ima i tvoju ljubav, a ti ćeš nam pomagati. I onda je ona zapravo, pomogli smo je da ona pronađe novo svoje mjesto u obitelji, a da on isto je, bude je li, dio, dio, naš, naše obitelj. Tako da ovaj, ne mogu zamisliti kad roditelj iz bilo kojeg razloga od vas svoje djecu, mislim da je to prestrašno i pre, prebolno. Tako i nastaju te velike rane mnogih i, i djevojki i muškaraca koji ono iz bilo kojeg razloga su razvili ošće manje vrijednosti ili ne znam, nisu doživjeli tu emotivnu bliskost koji je brat, pa zavis, ljubomora, pa odbačenost, Uh, ono doslovno ima i oca ali i ga muči ga bez očinstva ono puno ljudi ono kažu ima, imali smo u mojoj situaciji meni zgovorili tvoj tata je onako daje daje onako život i to je ono plemenita stvar imam ošće da, mi je, da bi mi bilo bolje da sam nije odrastao bez oca jer, jer, ga ovaj, jer ovaj kakav je bio je užasan u smislu ono doslovno ima isti osjećaj koja bez očinstva iako je njegov naravni otac živi, živi može s njim u kući, ali budući nisu razvili intimu i bliskost, ono, tak, takva, takva mu je pogled na taj odnos. Ja. ja ću nas sad tu zaustaviti. E, ekipe iza kamere po mom satu imamo 10 minuta trake još. E, u dve minute, je vam okej okay, da se svaki iz svog staleža sa svojim iskustvom i autoritetom kratko pomolite za naše gledatelje, ti za muškarce i očeve, kao svećenik i duhovni otac svih nas, ti u autoritetu, oca koji si primio kao naravni otac, dve minute, minutu. Otca i sina i duha svetoga, gospodine Isekrise, slavati i hvala ti. Hvala ti, gospodine, što si ti nama objavio da je Bog naš otac, Aba. Slavimo te i hvalimo te, gospodine Isuse kriste Ja te molim da objaviš nama da smo mi djeca Božja po krštenju. Hvala ti za tu milost, gospodine. Gospodine, ja te molim da otvoriš nebo iznad nas i da objaviš svima u srcu da je Bog naš otac. Ukloni sve prepreke, sve krive slike koje smo izliječi, sve rane, svako oslomljeno srce na tom području, gospodine. Otvori naše oči, gospodine, da mi prepoznajemo tebe i da prepoznajemo Boga oca kao i našega oca. Hvala ti, gospodine, za tu milost i obnovi milost našega krštenja, da možemo živjeti svoj sinovski život i tebe slijediti i doći u krilu oču u nebo. Amen. Bože oče, ja te molim za duha otkrivenja i spoznaje za mnoge muškarce i očave koji će slušati ovaj podcast. Neka se u ime Isusovo ukloni, gospodine, svaka prepreka u umu i u srcu za onu ulogu i poslanje i svrhu koji si ugradio u njih, u njihovu mušku narav, u njihovu muževnost, u njihov muški identitet. Ja te oče molim da pobudiš nadu u srcima muškaraca da ti si bog koji sve okreće na dobro koji ih u svemu prihvaćaš i koji zna što ćeš s njima i kako ih voditi od, od ove točke ovoga života pa do njihove svetosti da imaš sve što im je potrebno da si ti bog obilja da si ti bog otac koji vraća i daje krunu i prsten i ogrtač i sve sinovske sve kraljevske počasti sve milosti, sve ono što je potrebno, ja te hoće molim da im otvoriš oči, oči njihova srca za to. Evo Duše sveti, ja te molim da raspiriš tu krsnu milost i milost krštenja, onu puninu milosti koju imaju u svome hramu, u svome tijelu, jer ti prebivaš u unama kao u hramu. Ja te molim da raspiriš sad tu krsnu milost. Posebno te molim za sve muškarce koji su ranjeni, na području svog identiteta, na području svoje spolnosti, muževnosti, svoga sinovstva, sve one koji zamiraju svojim očevima, ako su im očevi bili loši, ako su ih povrijedili, ako su ih ostavili, ja to oče molim za milost oprosta, slobodi ih od, od, neoprosta, od mržnje, od agresije, od želje za osvetom, od svih strahova. Ja to oče molim da dodirneš njihovo srce, da ih na, da pozoveš na put pomirenja, put isceljenja, put ozdravljenja i oslobođenja i put blagoslova u konačnici da uđu u blagoslov. Ja te oče sada molim za što više muškaraca da pređu na, stranu, na tvoju stranu, na stranu blagoslova. Neka rijeke žive vode u ime Isusovo dotaknu svaku mušku osobu koja ogleda i koja je otvorenog srca. Dođi duše sveti, dođi duše sveti dođi duše sveti više te sve što radiš u njihovim srcima gospodine bilo da slušaj ovo auto autu ili u svojoj sobi ili na mobitel, ja te molim više tebe duše sveti točno sada gdje se oni nalaze više tebe duše sveti u njihovim životima pokažim da si ti živ bog pokažim da je bog prisutan da ih bog poznaje da poznaje njihovo srce njihovu situaciju njihove probleme i da jedva čeka biti njihov otac donesi otkrivenje očinstva cijeloj crkvi. Posebno te i molim sa ovom trenutku za sve svećenike, bogoslove, sve one kandidate, sve one koji imaju duhovni poziv da budu, da uđu u kler gospodine, da uđu u vrh crkve. Ja to oče molim za njih sad dodirni im srce. Dodirnim im gospodine srce. I daj im ogan i vatru na njihovo srce i na njihov jezik da navještaju tvoje očinstvo, da navještaju tvoj identitet, da navještaju tvoje srce i da znaju voditi muškarce i muževe u tvoje srce. A s njima i cijele njihove obitelji. Dođi duše sveti. Molim te za obnovu muženosti i za obnovu očinstva. I molimo za to otkrivenje. Bože oče da si ti naš otac, da nas ljubiš i da si milosrdan, dobar, strpljivi blag i da je život s tobom prekrasan. Amen. Amen. Dečki, hvala. Došli smo do kraja još jednog našeg podcasta. Hvala svima koji ste nas gledali. Pratite nas i dalje na društvenim mrežama. Ako imate nekakve komentare, prijedloge, pohvale, kritike, ideje za teme, šaljite nam slobodno u naše inboxe. Treći put hvala svima koji ste slali pitanje i na taj način oblikovali emisiju. Gledajte nas i u lipnju. Možda će već jedna od ovih tema koje su dečki i načeli otvorili biti već i u lipnju. Lijepi pozdrav svima i Paljenu i Marija.